Gospođe i gospari, Dubrovačka vaterpolska divlja liga. Lakše nam je palit, nego gol pogodit. Niko ne zna što će se s golmanom dogodit. Posljedice, prijatelji dobroga vaterpola, dobrodošli na završni dan tradicionalnog velikog našeg događaja vaterpolske divlje lige. Uskoro kreće samo natjecanje, momčadi se zagrijavaju. U plivalištu vidimo sastave Libertasa i Gruškog Mula. Javljam se iz grada, iz sporta, odakle će vam Libertas televizija dočarati događanja finalnog dana prvenstva Dubrovačkih kupališta u vaterpolu. Tri su utakmice pred nama, od 16 sati i 15 minuta susret za treće mjesto između Loznice i Gruškog Mula, pa utakmica između grada i županije kontra momčadi Dubrovačkih Ljetnih igara. Igrat će se od 17 sati i 10 minuta i ona glavna utakmica, utakmica za pobjednika Divlje lige, sastaju se Kokoti i Korporela. Poštovani slušatelji, gledatelji Libertas televizije, ostanite s nama, jedna mlada, ambiciozna, odlična ekipa Libertas televizije dočarat će vam događanja ovdje u Korpu. Budite s nama sve do 19 sati 30 minuta, kada će se na spalinima Svetog Polaka proglasiti najbolji u ovogodišnjoj sezoni Divlje lige. Vraćamo se za nekoliko minuta upora. Evo nas ponovo, poštovani gledatelji Libertas televizije, ovdje u Portu, gdje tek slijede ona glavna događanja. Kada se igra Divlja liga, sudac u more arriva, nadam se da Tonči Vlašiću, Nenad Periš neće ovaj put završiti u moru. Tonči Vlašić, glavni organizator Divlje lige, je ovdje pored mene. Tonči, kad je krenulo, koliko utakmica odigrano, gdje se sve igralo i što očekuješ od današnjeg, eto, mi vjerujemo, pravog istinskog spektakla? Pa evo, 4 tjedna se igralo, istina nismo planirali ovako dugo, ali loše vrijeme koje smo imali na početku je razlog što nismo, na primjer, mi smo trebali imati finale prvo 13. u Portu, pa 19. evo, došli smo do 27. i zahvaljujući kapetani i svima smo uspjeli ući 27. uporati, inače to je jutros bila ovakva gužva neviđena. A eto, teren je stavljen oko 2 ure, sve se ovo posložilo, tako da je sve spremno za početak. Gdje se Tonči sve igralo? U Mlinima se krenulo, igralo se na Belviju nakon toliko godina, u Zatonu, u Mokošici, igralo se tu na Porporeli. Bilo je dosta utakmica, ali je novi sustav natjecanja nekako skratio dane. Jer prije smo imali kvalifikacije 10 dana, pa 10 dana glavnoga, sad se to spojilo. Tako da nismo uspjeli ni poći na sve terene gdje smo planirali. Tonči, hvala ti lijepa, izdrži još ova 2-3 sata, a nakon toga slijedi mali odmor, jer moramo priznati, poštovani gledatelji Libertas televizije, ovo je jedan ogromni, ogromni posao i veliki, veliki pogon. Tonči, hvala lijepa, a evo mi najavljujemo u 16 sati i 15 minuta utakmicu za treće mjesto između najugodnijih iznenađenja ovogodišnje Divlje lige, a to je sastav Loznice i to je sastav Gruškog Mula. Od 16 sati i 15 minuta u izravnom prijenosu Libertas televizije susret za treće mjesto u našoj i vašoj Divljoj ligi. Na završnicu Divlje lige, ovdje u Portu, pred nama je utakmica za treće mjesto na prvenstvu Dubrovačkih kupališta u vaterpolu. Sastaju se Loznica i PVG Gruški Mul. Još jednom lijep pozdrav, poštovani gledatelji Libertas televizije.
Na Malom Ulu poredali su se igrači Lozice i Gruškog Mula. Slijedi predstavljanje momčadi koje će igrati za treće mjesto u ovogodišnjem izdanju naše Divlje lige. Sudac je Nenad Periš, prije mjesec i pol dana sudio je svjetsko prvenstvo u Japanu, u Fukuoki, a evo ga po 16. put ovdje dijeli pravdu na našoj Divljoj ligi. U polufinalu dva najugodnija iznenađenja ovogodišnjeg natjecanja, Lozica i Gruški Mul. U polufinalu Lozica je poražena od Porporele 10-4, Kokoti su bili bolji od Gruškog Mula 8-3 i eto zbog ta dva poraza Lozica i Gruški Mul igraju sada utakmicu za treće mjesto, ali ne moram vam kazati da bi se i jedni i drugi radovali kao mala djeca da danas pobjede i da dođu do svog prvog velikog trofeja u našoj Divljoj ligi. U četvrtfinalu Gruški Mul bolji od Fan H2 u Mlini 7-5, što mnogi drže kao najvećim iznenađenjem ovogodišnjeg natjecanja, a Lozica je bila bolja od Kamena Malog sa 7-4, također veliko, veliko iznenađenje. Predstavljene su momčadi, kapetani momčadi se sada pozdravljaju prvo sa sucem Nenadom Perišenom, a potom i međusobno. S obzirom da je ovo za mnoge mladiće veliki, veliki događaj, gledatelja još nema dovoljno, naravno svi se nekako tempiraju za 17 sati i 50 minuta kada je veliko, veliko finale između Porporela i Kokota, dakle gledatelja još uvijek nema, ali to ne znači da nema navijača Gruškog Mula koji su tradicionalno izuzetno glasni i dobro, dobro organizirani. Lozica, kapetan momčadi Đivo Buconić, inače do sada sa 12 pogodaka najefikasniji igrač Divlje lige. Na vratima Ivan Đakula, Božidar Novak, Nikola Mozara, pa Paolo Miljanović, Franjo Nižić, Juraj Potrebica, Niko Gleđ, Cvjeto Baule, Vlatko Pavlović, Mirko Nižić, Goran Mičeta, Mihajl Vidojević, Srđan Jovančević. Voditelj s klupe je Daniel Jokić, igrao je i on za Lozicu, ali se povrijedio i sada će se zadovoljiti samo ulogom voditelja. Na drugoj strani bazenas je Gruški Mul u sastavu Toni Jarak, Tomi Vlašić, Ivan Knežević, Tomi Duždević, Pavo Zonić, Ivan Puh, Petar Alamat, Orsat Lale, Robert Palunčić, Ivan Đerek, Pero Sjekavica, Đino Radić, Tomo Sjekavica, Marino Fatović i voditelj Loren Fatović. Marino Fatović, brat voditelja Lorena Fatovića, hrvatskog vaterpolskog reprezentativca, do jučer kapetana Juga, danas prvotimca Splitskog Jadrana. Evo vidite vaterpoliste Gruškog Mula na onom zajedničkom posljednjem dogovoru uoči početka utakmice. Loren Fatović je još jutros bio u Splitu, samo zbog Divlje lige došao je na ovu utakmicu i po završetku susreta ponovo hita put Splita na obveze prema svom novom klubu u Splitskom Jadranu. Spominjen obitelj Fatović, eto kazat ću da je Marino Fatović, koji živi u Australiji, danas imao kartu u 6 ujutro za Sydney, ali Divlja liga je važnija od Australije, tako smatra Marino Fatović, i ostao je još jedan dan ovdje u gradu na Divljoj ligi, a Australija može malo i pričekati. Tko se može igrati ovu našu Divlju ligu? Pa to su svi mladići rođeni na području bivše općine Dubrovnik ili koji danas igralište na području bivše općine Dubrovnik. Ovo je festa, ovo je tradicija, ovo je spektakl i vjerujem da će vam kamere televizije Libertas, poštovani gledatelji, na najbolji mogući način dočarati što će se događati ovdje u Portu od 16 sati 15 minuta na utakmici za treće mjesto, pa potom na onoj revijalnoj utakmici koja neće dugo trajati, to će biti 2 po 2-3 minute, tek toliko da se malo umore ljudi iz dubrovačkih ljetnih igara i na drugoj strani predstavnici grada i županije. Svakog trenutka čekamo početak utakmice. Vidite bijele kapice, to su mladići iz Lozice,
a na drugoj strani plave kapice Gruški Muo. Loptu u rukama ima Nenad Periš i krenula je utakmica. Krenula je utakmica za treće mjesto. Sretno mladići i jedne i druge momčadi. Prvi do lopte 14 bijeli Mihael Vidojević, inače po zanimanju doktor, a evo pokazao je na najbolji mogući način što je učio i naučio plivajući i trenirajući u plivačkom klubu Jug. Prvi napad za bijele kapice, za Loznicu. Juraj Potrebica do Điva Buconića. Kombinacija vanjske linije, 10 sekundi do kraja ovog napada Loznice. Lopta je izgubljena. Napad ide za plave, prilika za plave. Pravovremeno isplivava Ivan Đakula. Igrao je drugu ligu, branio je drugu ligu za Jadrana iz Neuma, druga liga Hrvatske. Nažalost, te lige više nema, pa nema ni aktivnosti Jadrana iz Neuma. Ivan Đakula je jedan od boljih pojedinaca u sastavu Loznice u ovogodišnjem natjecanju. Lopta je na desnici Mirka Nižića, njega pamtimo kao reprezentativnog vratara Hrvatske, jugaša. Odličan je bio Mirko. Lopta je do Điva Buconića, ide lopta na 2 metra, samo prekršaj, nema isključenja. 5 sekundi do kraja, krivo dodavanje na Juraja Potrebicu i sada se bijele kapice vraćaju u obranu, napad za Gruški Mul. Ide lopta na desnu stranu, prekršaj Điva Buconića nad Marinom Fatovićem, to su dva, vjerujem, i po najbolja pojedinca u ovoj utakmici. Marino Fatović, također jugaš, bio je na studijama u Americi u onom vremenu kada mu je otac Elis Fatović trenirao na vanjsku poziciju. Na 2 metra je Buconić, međutim lopta ne ide. Za sada mi nekako djeluje u organiziranije plave kapice. Jedna nestica Pero Sjekavica. Brat mu je Tomo Sjekavica, pričuvni vratar, udarac i pogodak. Robert Palunčić, strijelac za Gruški Mul. Do sada je Robert Palunčić, također jugaš u mlađim kategorijama, postigao 6 pogodaka. Ovo mu je dakle 7. pogodak na divljoj ligi. Kreće napad bijelih kapica. Potrebica do Nižića, pozicija 2 metra, za sada dobro pokrivena. Na 2 metra je Paolo Miljanović iz vaterpolske obitelji Miljanović. Sjećamo se, poštovani gledatelji, Pava Miljanovića, jugovog centra. Prerano nas je napustio. Prilika za Vidojevića, 5 sekundi, udarac i pogodak. I pogodak Mihael Vidojević. 1-1 za sada dobri napadi. Loptu na poziciji centra središnjeg dijela bazena sada grli Ivan Đerek. Nenad Periš je dao znak za nastavak utakmice. Inače, Tilja Liga se igra 4x5 minuta, ali do kraja su se plasirale do same završnice 4 momčadi koje imaju force, koje imaju snage izdržati tih 20 minuta čiste igre. Obrana Ivana Đakule, njegova druga obrana, bilo je ono isplivavanje, sada je svojom ljevicom odnio loptu, proslijedio je u korner, ide lopta na 2 metra i prvo isključenje. Potrebica ide vani, zaradio isključenje Ivan Đerek, povukli su se sada malo bliže vrataru Đakuli igrači u bijelim kapicama, prilika za šut, 12-ice, nema šuta, udarac, šutirao je ljevak Orsat Lale. Živi u Zagrebu, radi na prometnom fakultetu. Ovog trenutka su snage poravnate. Prilika za šut, lopta je ostala u bloku. Pogodila je Mirka Nižića, koji danas bježi od uloge vratara. Draže mu je nekako igrati, plivati, nego braniti. Tu je bio cijelu karijeru. Ide lopta na 2 metra. Lopta nije došla do Božidara Novaka.
koji je po zanimanju arhitekt, 5 pogodaka je postigao za Lozicu do sada. Lopta na lijevoj strani napada Gruškog Mula, kojega, rekao sam, sa klupe vodi Loren Fatović. Loren Fatović sigurno ima što kazati. O, sada su krasno su sada izigrali igrači Gruškog Mula Lozicu. Greška Juraja Potrebice, nepotrebno je isplivao sa svoga igrača, sa svoga centra i sam je ostao igrač Gruškog Mula. Minuta i 37 sekundi do kraja prve četvrtine, u kojoj za sada boli Gruški Mul. Ovogodišnje prvenstvo počelo je u subotu 29. srpnja utakmicom prvog kola u Mlinima, a završava večeras ovdje u Gruškom Mulu susretima za treće i za prvo mjesto. U presingu su igrači Gruškog Mula na 2 metra. Dobar Božidar Novak zaradio je isključenje igrača sa brojem 4 Tomija Duždevića. Evo prilike bijelim kapicama doći do izjednačenja. Đivo Buconić, Juraj Potrebica, krivo dodavanje, Juraj Potrebica nije vidio loptu, treba šutirati, Juraj Potrebica šutira, eto, Juraj se sada malo iskupio za onaj primljeni pogodak Gruškog Mula za 2-1, rezultat je sada izjednačen 2-2. Krenula je i mala bakljada. Inače moramo pohvaliti djelatnike Libertas televizije koji su nam omogućili odlično mjesto ovdje ispod prolaza prema Svetom Ivanu. Krasno mjesto i vjerujem da i vi uživate u ovim našim prizorima gledajući vašu televiziju, poštovani gledatelji. Napad plavi kapica, napad Gruškog Mula, ide lopta na 2 metra, Juraj Potrebica je dobro to odradio, priskočio je Đivo Buconić, 2-1, lopta potopljena i lopta je sada na ruci Ivana Đakule. Prilika sada za prvo vodstvo bijeli kapica, Potrebica traži loptu, Nikola Mozara ga je vidio, prekršaj. Ide lopta na Mirka Nižića, 10 sekundi do kraja ovog napada. Daleko su od gola Tonija Jarka, igrači. Gotov napad. Malo je kasno dodavanje Nikole Mozare sa pozicije desnog krila na dijagonalu, na suprotnu vratnicu, na Živa Buconića. Vrijeme je isteklo i sada evo Mirko Nižić odlično odnosi loptu. 15 sekundi do kraja. 2-2, teško će sada u ovih 10 sekundi nešto napraviti više igrači Lozice. 5 sekundi. Prilika ipak sada za udarac Gruškog Mula, ali obrana Mirka Nižića. Mirko Nižić nije dozvolio negdje na 5-6 metara od gola Ivana Đakule da lopta uopće dođe do vratara Lozice. 2-2. Očekivano tvrda utakmica, dva najugodnija iznenađenja ovogodišnje Divlje lige. Strijelci za Lozicu, Strijelci Vidojević i Juraj Potrebica. A za PVG Gruški Mul, Robert Palunčić, Pavo Zonić. Pavo Zonić i Robert Palunčić, strijelci za Gruški Mul, a Mihajl Vidojević i Juraj Potrebica postigli su po jedan pogodak za sastav Lozice. 2013. godine prvi put, eto i to je jedna zanimljivost ove naše Divlje lige, Divlju ligu je osvojila momčad izvan grada, u finalu su tada igrale dvije momčadi iz Župe Dubrovačke, Fan H2O i sastav iz Konavala, Kamen Mali iz Cavtata, prvak je bio Kamen Mali, a sada će trofej sigurno ostati u gradu, igraju, rekao sam, Port Porela i Kokoti. Malo pomalo puni se ovdje prostor oko Gruškog Mula i dalje je velika bakljada.
krasna slika puca sada na plivalište, na ove barke koje se nalazu ispred nas. Vlasnici su poprilično hrabri, ostali su i dalje vezane barke usprkos najavljene bakljade uoči glavne utakmice, a vidite tamo i Tirenu koja je onako recimo komandni brod ovogodišnjeg natjecanja. Vidite sada i Nenada Periša, sudio je prije mjesec dana na svjetskom prvenstvu u Fukuoki u Japanu, a Periš je sada ovdje i na divljoj, divljoj ligi. Spomenuo sam već ranije, ovo mu je 16. izdanje suđenja na prvenstvu Dubrovačkih kupališta u vaterpolu. Vidojević ponovo superiorno osvaja loptu. Spomenuo sam nakon prvoga plivanja da je Mihajl Vidojević trenirao plivanje u plivačkom klubu Jug. Krenula je druga četvrtina, trenutni rezultat 2-2. U presingu su nakratko bili igrači Gruškog Mula, a sada se oslobodio se Paolo Miljanović, čisti zicer, ali Toni Arak je pokazao zašto je bio među seniorima vaterpolskog kluba Jug Adriatic Osiguranje. Dobivao je priliku povremeno kao drugi, branio je neke minute i kao prvi vratar, a sada je našao svoje mjesto ovdje u sastavu Gruškog Mula. Još jedna obrana Tonija Jarka, druga njegova obrana, napad za plave kapice. Ovo je ozbiljno natjecanje, u to ne trebate sumnjati. Nikola Curić je delegat. Delegat je i na susretima Hrvatske vaterpolske lige i regionalne lige i tražio je apsolutni red oko zapisničkog stola i mislim da tu nikakvih problema neće biti. Bio je to pokušaj proigravanja na 2 metra koji nije baš donio rezultat. Ivan Đakula do Mihajla Vidojevića. Mihajl Vidojević proigrava Juraja Potrebicu. Juraj Potrebic do Mirka Nižića. Nije to bila laka lopta. Nižiću je lopta ispala iz ruku i sada je to napad za plave kapice. A vidite tamo na skalinima Lorena Fatovića koji se također uživio u ovu ulogu voditelja. Ima Loren Fatović puno medalja. Medalja sa svjetskog prvenstva 2017. u Budimpešti, ali osvojiti divlju ligu je itekako slasno. 12-ica u bijeloj kapici, Goran Mičeta, turistički djelatnik po zanimanju, nije sada imao nekog drugog načina osim prekršajem zaustaviti Pava Zonića i to je četverac, nije peterac, već je četverac. Loptu je prigrabio igrač sa brojem 14, Marino Fatović. Marino Fatović, koji sada vjerujem od Periša traži da se malo udalje igrači od njega, smetaju mu. Fatović i brani Ivan Đakula. Još jedna obrana Ivana Đakula. Sumnje nema za sada, prvo ime sastava Lozice, Ivan Đakula. Ovo mu je bila četvrta obrana, od toga i jedan četverac. Imaju igrači Lozice svoje navijače, javi se, tražu da se javi Ivan Đakula. 10 sekundi do kraja, lopta je još uvijek na vanjskoj poziciji, netko uplivava na 2 metra, to je 12-ica Goran Mičeta. Goran Mičeta, lopta je završila u mreži, međutim pogotka nema, tu nije dvojio. Periš, jedan težak udarac za Ivana Đakulu. Njegova peta obrana i vrhom prstiju loptu je izbacio u korner za Gruški Mul. Igra se druga četvrtina. Trenutni rezultat 2-2, to je onaj rezultat, poštovani gledatelji, iz prve četvrtine. U presingu su igrači u bijelim kapicama, ide lopta na 2 metra, udarac i pogodak. Tomi Duždević primio loptu, bacio se na leđa, oslobodio se Juraja Potrebice i desno nisko pogodio malu mrežicu Lozice. Trenutni rezultat, druga četvrtina,
2 Lozica, 3 Gruški Mol. Prvi pogodak Tomija Duždevića. Gruški Mol je do polufinala putem na kojemu nije bilo niti jedne momčadi iz grada došao do tog polufinalnog susreta. U skupini su Gružani bili bolji od Srebrnog i Lukovice, u šestestini finala od Plaže ispod Katamarana, pa u osmini finala od Pasjače Popovići i u četvrtfinali su od Fan H2O bili također bolji. U polufinalu su poraženi, rekao sam, od Porporele 8, od Porporele od Kokota, ispričavam se, 8-8-3. Napad za Loznicu. Striktno se čuva najefikasniji igrač dosadašnjeg dijela prvenstva, Živo Buconić. Dio je to sigurno taktike i Lorena Fatovića. Od njega se ne odvaja Gino Radić. 5 sekundi i još jedna obrana Tonija Jarka. Ide lopta na lijevu stranu. Mislim da neće biti polukontre ili kontre. Pravovremeno su se vratili svi igrači Lozice. 3-2 vodi Gruški Mol. Ima napad i veliki bi sada pogodak bio. 2 razlike kada bi zatresli mrežu Đakule. Bio je to pokušaj udarca. Kažem samo pokušaj, ništa više od toga. Buconić, Nižić, 2 mlada jugaša, igrač više. Minuta odmora. Minuta odmora. Minuta odmora za Lozicu. Dakle, ova obrana Tonija Jarka ne vrijedi. Šutirao je Buconić. Jarak obranio, međutim prije toga je klupa Lozice zatražila minutu dogovora, minutu odmora. Prvenstvo Dubrovačkih plaža, naša Divlja Liga, u sadašnjem obliku pokrenuta je još 1983. godine, kažem u ovom obliku, jer se igralo još tamo i početkom 50. godina. Te 83. godine bila je to inicijativa kupača sa Danača, Porporele i iz Penatura. Sudjelovalo je te prve godine 10 momčadi, a pobjednik je bio Belvi. Pobjedio je Porporelu 7-5. Finale se je igralo u Portu i to je postala tradicija i evo nas ponovo u Portu, domaćinu svih finalnih utakmica od te 1983. godine. Igrač više za Lozicu, prilika za izjednačenje, 10 sekundi. E, sada su igrači Lozice željeli i avione i kamione, a na kraju nisu osvojili ništa. Nisu iskoristili ovog igrača više i u rekontri. Igrač više za Gruški Mol, isključen je Buconić na kojega je trebala ići ova lopta. Međutim, na vanjskoj poziciji sa loptom se spetljao Franjo Nižić, inače pomorac, brat od Mirka Nižića. I ništa od 3-3, a vrlo lako može doći sada Gruški Mol i do 2 pogotka prednosti. Ne sumnjam da će Loren Fatović sastaviti dobru akciju za ovog igrača više. Minuta dogovora, minuta odmora je završena. Lopta je još uvijek u rukama Periša. Periš je bacio loptu do Tonija Jarka. Toni Jarak, vratar Gruškog Mola, kreće sa napadom za svoju plavu momčad. I ukazala se prilika, bravo Đakula. Još jednom Đakula izvanredno Đakula brani. Bio je to udarac Pava Zonića, koji je nakon prebačaja sa desne strane ostao sam na lijevoj strani, ali vidjeli ste, Đakula još jednom odlično brani, njegova 5. obrana. Ide kombinacija po desnoj strani, Mozara lijevak u sastavu Loznice, Mozara do Buconića. Buconić šutira, lopta je ostala na desnici Jarka, ali Periš kaže da je to bio prekršaj. Ide ponovo lopta do Mozare.
Nižić 10. 10. Lopta je nekoga dirnula od plavih kapica. Završila na gole liniji, dakle lopta za Tonija Jarka. A čujemo službenog ovdje spikera, još je 30 sekundi i izgledna sada prilika za pogodak. I to je četverac. Skrivio ga igrač sa brojem 11 Mirko Nižić, a zaradio ga je igrač sa brojem 14 Marino Fatović. Marino Fatović, tko će sada stati nasuprot Ivana Đakule, raspoloženog vratara? To je osmica Orsat Lale, ljevak. Rekao sam, živi u Zagrebu, radi na prometnom fakultetu. Da li će sada uspjeti sa pozicije 4 metra sladati Đakulu? Trenutni rezultat 3-2. Čeka se znak Periša, ali Periš prije toga mora odmaknuti bijele kapice. Sada već to traje ono malo nadmudrivanje, znate već kako to ide u vaterpolu. I pogodak. Orsat Lale. Orsat Lale postiže pogodak. Njegov prvi pogodak na utakmici i po prvi put jedna momčad ima lijepu prednost. 4-2. Neće biti ovdje puno pogodaka, naravno. Prvo jer se igra 4 puta 5 minuta, a ovo ipak nisu profesionalci, da su baš oka Sokolova i precizne i čvrste desnice. Petica Paulo Miljanović, Paulo šutira, pogađa spoj grede i vratnice. Novi napad, ali po zvižduku sudim da ide neko vani. 7 sekundi do kraja četvrtine, igrač više, 7 sekundi gotovo. I ovog trenutka kraj, šutirao je bijeli 2 Božidar Novak, još jednom Toni Jarak zaustavio tu loptu, nastala je velika gužva na onoj drugoj vratnici, bio je tu bijeli 4 Đivo Buconić, pokušao je u loptu ugurati u mrežu, pjenilo se sve u 16, ali lopta na kraju nije završila u mreži. Jedna mala pauza, poštovani gledatelji naše televizije, a potom se vraćamo na utakmicu za treće mjesto naše divlje lige. U prve dvije četvrtine Gruški Mul, Lozica 4-2, lijepa i velika prednost mladića iz Gruža koje vodi Loren Fatović. Nastavljena je utakmica za treće mjesto između mladića u bijelim kapicama Lozice i mladića u plavim kapicama Gruškog Mula. Gruški Mul vodi sa 4-2, a sada je četverac za Lozicu. Prilika da Đivo Buconić, do sada najefikasniji strijelac prvenstva, poveća svoj saldo sa dosadašnjih 12 na 13 pogodaka, ali što je puno važnije, da smanji ovaj rezultat. 4-2 trenutno vodi Gruški Mul.
na vratima Toni Jarak. Toni Jarak. Vrlo važan trenutak susreta. Vrlo važan trenutak susreta. I ništa od pogotka, ništa od pogotka. Toni Jarak, peta obrana Tonija Jarka. Za sada najboljeg pojedinca Gruškog Mula. Imali su priliku igrači Loznice doći do 4-3, a sada mislim da su malo pomalo kola krenula nizbrdo što se tiče Loznice, jer 4-2 je lijepa prednost, nisu iskoristili kasneni udarac i sigurno da su sada malo izgubili na svom samopouzdanju, a ne moram vam kazati koliko se sada nabildalo samopouzdanje mladića u plavim kapicama. Gruški Mul vodi sa 4-2, udarac je to bio Pava Zonića. Dva brata Zonića također igrala u Jugu, kasnije igrala i u Gusaru iz Mlina. Pavo je mlađi brat, otac također dugogodišnji vaterpolista, danas trener vaterpolskog kluba Jug Žene. Paolo Miljanović mora na lagano hlađenje, igrač više za Gruški Mul. 4-2, krivo dodavanje, apsolutno krivo dodavanje. I propuštena prilika, kao što je propuštena prilika da iz kontre Loznica nešto više napravi. Pobjegao je Buconić, međutim lopta nije bila bačena pravovremeno. Stigao ga je Orsat Lale. Igraće se sada pozicioni napad za bijele kapice. Navijači Gruškog Mula slave sve u 16. 10 sekundi do kraja. U ovom trenutku bez idejna momčad Loznice. A Periš kaže da je to bio povreda prostora od 2 metra. Lopta ide kod Tonija Jarka. Vrijeme sada naravno radi za plave kapice, koji mi djeluju, moram priznati, puno ozbiljnije u ovom trenutku od igrača Loznice. Rekao sam i jedni i drugi do sada najugodnija iznenađenja ovogodišnjeg izdanja Divlje lige. Pozicija 2 metra. Nam je bila zanimljiva, nije bilo prekršaja. Toni Nižić i Pero Sjekavica su se borili za što bolju poziciju. Periš nije to vidio ni kao prekršaj, ni kao kontra prekršaj. Sada ponovo napad za plave kapice i prilika i isključenje. Isključenje Potrebice, mislim da je to njegovo treće isključenje. Drugo isključenje, igrač više za Gruški Mul. Pero Sjekavica, brat Tomo mu je pričuvni vratar, inače dugogodišnji vratar Divlje lige. 5 sekundi, prilika za udarac i pogodak. Kao iz topa gađa i pogađa Robert Palunčić, njegov drugi pogodak, sveukupno 8. pogodak na prvenstvu Roberta Palunčića i sada već lijepa. Minuta i 56 sekundi do kraja treće četvrtine. Vodstvo Gruškog Mula, velikih 3 pogotka prednosti. Loren Fatović na klupi Gruškog Mula, vrlo blizu još jednog svog trofeja. Sjećam se, još jedan trofejni jugaš, Andro Bušlje, je osvojio kao voditelj Divlju ligu.
osvajao je i Nikša Dobud i Bruno Vranješ i Pavo Marković, i to 2008. godine kao voditelji Solituda, a Andro Bušlje je bio trener Porporele 2007. godine. Tada je Porporela i Andro slavili naslov Divlje lige. Napad. Bravo! Bravo! Robert Palunčić zaslužuje čestitke, zaslužuje ovaj pljesak s tribina. Potegnuo je sa dobrih 6-7 metara. Lopta je pogodila desnu vratnicu. Odbila se iza leđa Ivana Đakule, pogodila drugu vratnicu i završila u mreži. 6-2. 6-2. Vodstvo Gruškog Mula. Treći pogodak Roberta Palunčića, a Lozica je zatražila minutu dogovora, minutu odmora. Vrlo teško, vrlo, vrlo teško će se sada mladići u bijelim kapicama vratiti u igru. 6-2 plus 4, a minuta i 20 sekundi do kraja treće četvrtine. Ništa naravno nije gotovo dok Nenad Periš ne osvira kraj ove utakmice, ali objektivno vrlo, vrlo teško da će Gruški Mul ispustiti ovu ogromnu, ogromnu prednost. Na dva metra kontra prekršaj svira Nenad Periš. Pokušao je Božidar Novak nešto ušićariti na dva metra, nije zaradio ništa. Izgubio je loptu. Minuta i pet do kraja četvrtine. Treće četvrtine. U presingu su sada igrači u bijelim kapicama. Moraju ići sada malo rizičnije, krasti sekunde, pokušati doći do lopte. Ide lopta na dva metra. Dobra reakcija. Dobra... 50 sekundi do kraja četvrtine. 50. Dobra reakcija Nika Gleđa na poziciji 2 metra, 50 sekundi do kraja treće četvrtine. Ponovo loptu ima Niko Gleđe. Otvara se Goran Mičeta. Ide lopta na 2 metra. E sad nisam siguran da li je bio to pokušaj loba ili dodavanja jedne svijeće na Božidara Novaka. Bilo kako bilo, nijedno ni drugo nije uspjelo. I sada će mirno Robert Palunčić potrošiti ove sekunde do kraja treće četvrtine. 15 sekundi do kraja. 10 sekundi do kraja. Udarac onako red, onako reda radi. 6 sekundi do kraja treće četvrtine. I mislim da je ovo kraj. Kraj treće četvrtine, nakon koje Gruški Mul već pomalo može početi slaviti. 6-2. 6-2 za Gruški Mul. Treća četvrtina, 2-0 za Gruški Mul. Evo, predlažem našoj režiji Libertas televizije jedan kratki predah i potom se, poštovani gledatelji, ponovo vraćamo ovdje uporat na utakmicu za treće mjesto između Lozice i Gruškog Mula. Gruški Mul vodi 6-2. Igrač PVG Gruški Mul, Robert Palunčić, tri pogotka. Pao Zanić i Orsat Lale, a strijelci za Lozicu, Jona Kotrebica i Lukar Vidojević.
Pratit ćemo još 4 minute utakmice između Gruškog Mula i Loznice, susret za treće mjesto. Ponovit ćemo još jednom +4 za Plave kapice. Mirko Nižić odnosi sada loptu. Napad za Loznicu, neće biti još puno prilike za Bijele kapice, mladiće iz Loznice da pokušaju nešto više napraviti u ovom susretu. Franjo Nižić, ide lopta na Nika Gleđa kojega je jednostavno pregazio igrač Loznice. Lijepa kombinacija, prilika za udarac i pogodak. Pogodak za PVG, Gruško Mul, postigao igrač broj 14, Marino Fatović. Marino Fatović je bio jedan od ona dva igrača koja su krenula u kontru, Pavo Zonić sa lijeve strane. I Pavo Zonić nesebično, kada je bio u prilici za udarac, proigrava na desnoj strani Marina Fatovića. Marino Fatović postiže pogodak, prvi pogodak Marina Fatovića i 7-2, raspala se Loznica, a Marino Fatović je to naplatio onaj svoj potez da jutros ne otputuje u Australiju, već da ostane pomoći Gruškom Mulu, i moram priznati da je i pomogao, zaradio je četverac, postigao je pogodak i 7-2 za Plave. Pokušaj je bio Bijeli kapica da lopta dođe do 2 metra, međutim ni to nije uspjelo i sada mirno, lagano, lijepo, bez velikoga stresa, Gruški Mul ide do svog najvećeg uspjeha do sada, sudjelovanja u Divljoj ligi. Oni su jedna od mlađih momčadi. Do sada se nisu peli na pobjedničko postolje. Inače, 20 momčadi je do sada osvajalo medalje na Divljoj ligi. Naravno, vrijeme sada radi za sastav Gruškog Mula, pa je Ivan Knežević sa svoje pozicije lijevoga krila slobodno mogao loptu baciti tamo daleko, daleko u dijagonalu, kako bi se njegovi uspjeli vratiti i napraviti zonsku obranu ispred vratiju odličnog Tonija Jarka. Ne ide pa ne ide Bijelim kapicama, Loznici udarac, lopta je dobila žabicu, odbila se od mora i završila, sjela točnije na gredu. Pogotka nema, sada napad za Plave. Pokušali su sada sa dva igrača, Božidarom Novakom i Đivom Buconićem, ostati igrači Loznice ispred Tonija Jarka, ali nije to dalo rezultata jer su vrlo mudro, vrlo pametno raširili igrači Gruškog Mula, preostala 4 igrača Loznice i sa igračem više na desnoj stativi ostao je Ivan Knežević i mirno loptu ubacio u mrežu Ivana Đakule. Krenula je pjesma, krenula je bakljada navijača Gruškog Mula, dok se na drugoj strani Loznica bori i muči kako sačuvati obraz ipak u ovoj utakmici, jer malo tko je očekivao da će u samoj završnici susreta rezultat biti čak +6, 8-2 za Gruški Mulo. Gruški Mulo se uspio obraniti, Gruški Mulo ima sada napad. Vidite na dnu ekrana. Na dnu ekrana još jednu loptu u mreži Ivana Đakule. 9-2, Tomi Duždević, njegov drugi pogodak, deveti i treći za redom za Gruški Mul. Robert Palunčić, 3 pogodka, prvi, drugi i treći. 2 pogodka Tomi Duždević, treći i deveti. Ivan Knežević, 8. pogodak za Gruški Mul. Pavo Zonić, također jedan pogodak, i jedan pogodak Marino Fatović.
ide lopta na 2 metra. Vani ide igrač sa brojem 6, Ivan Puh. Isključenje je zaradio Božidar Novak. Da li je ovo prilika za pogodak? Još jedno krivo dodavanje Juraja Potrebice. Ništa od pogotka, rekao sam, davno su igrači Lozice izgubili ovu utakmicu, a sada ide jedna duga lopta na desnu stranu od Tonija Jarka. I točno tamo u kutu gdje su navijači Gruškog Mula, vidite baklje kako gore. Mirko Nižić osvaja loptu, a Duždević mora ići vani na hlađenje. E, da li će sada Gruški Mul postići pogodak? Sada bi i to bio uspjeh za sastav Lozice. Mozara šutira i nema pogodka. Mozara šutira, lopta je dobila Žabicu. Prevarila je istina Tonija Jarka, ali ostala je na gredi, pogotka nema, krasna obrana Ivana Đakule. Šutirao je Ivan Đerek, izborio se za poziciju za šut, bio je pored njega Mirko Nižić, šutirao je Ivan Đakula, osma njegova obrana, ali ni osam obrana Ivana Đakule nisu pomogli Loznici da napravi nešto više od ovako uvjerljivog poraza. Ide lopta na 2 metra, a Periš na nezadovoljstvo rezervnih igrača Loznice isključuje još jednog igrača Lozice, a Tomi Vlašić sve to kažnjava i još jedan pogodak. I još jedan pogodak za Plavi Mul. Moram priznati da sam, poštovani gledatelji, očekivao jednu neizvjesnu utakmicu, a ovaj susret je bio sve prije nego neizvjesni susret. 50 sekundi prije kraja susreta već su krenule čestitke igrača u plavim kapicama. Jer ovdje se naravno ništa ne može promijeniti. Još jedna neiskorištena prilika Điva Buconića, koji je do sada postigao 12 pogodaka na turniru, a sada će u rubrici pogodci imati samo zarez. Pogodio je sada gredu. Posljednji napad i deprimirani igrači Lozice primaju još jedan pogodak. Petar Alamat postiže pogodak. A sada je 15 sekundi do kraja utakmice. Imam osjećaj, poštovani gledatelji, da i navijač Gruškog Mula uskoči sada u plivalište da bi se i on upisao u listu strijelaca. 15 sekundi do kraja susreta. Vjerujem da neće ni biti pokušaja Bijeli Kapica da nešto naprave više. 10 sekundi do kraja utakmice. Do kraja utakmice i ovog trenutka kraj. Dakle, dobili smo osvajača brončane medalje na ovogodišnjem prvenstvu Divlje lige. Za igrače PVGA Gruški Mol. Strijelci za Gruški Mul, 3 pogotka Robert Klaučić, 2 pogotka Tomi Duždević, pojedan pogodak Tomi Vlašić, Ivan Knežević, Pavo Zolić, Petar Alamat, Ostat Lale i Marino Fatović. Strijelci za Lozicu, Juraj Potrebica i Mihajl Vidojević. Ponovo smo
poštovani gledatelji Libertas televizije ovdje u Portu. Ispratili smo utakmicu za treće mjesto, 11-2 Gruški Mul protiv Lozice. Neočekivano uvjerljivi poraz Lozice, neočekivano, ali zasluženo velika pobjeda Gruškog Mula. Pored mene ovaj mladić, nije ovo prava visinska razlika. Naime, Toni Popadić, vratar Juga i novi kapetan Juga, je visok 2 metra i 5 centimetara. To je puno više od mojih skromnih 176 cm. Toni se ovdje malo naslonio na ogradu da stane u kadar naše televizije. Toni, kakva ti liči ova atmosfera ovdje u Portu? A prekrasno, stvarno, godinu za godinom, svake godine sve bolje, utakmice su stvarno zanimljive. Evo, Gruški Mul se vratio nakon dugo vremena među osvajače medalja, što stvarno me veseli, da se vaterpolo i dalje igra na dubrovačkim plažama, i nadam se da će nastaviti tako i dalje. Tvoj kolega, reprezentativac, dojučerašnji kapetan Juga, ti si ga naslijedio sa kapetanskom vrpcom, Loren Fatović, slavi. On je bio voditelj Gruškog Mula, danas je tvoj ljuti protivnik u splitskom Jadranu. Pa jes, evo ovom prilikom čestitam, iskoristio je to ljeto, nažalost zbog ozljede nije mogao biti s nama, ali bio je, ostao je pri vaterpolu i u svoje Gružane, bavio se divljom ligom, pa evo čestitam im na osvojenom trećem mjestu. Toni, kakav će biti ovaj novi Jugo kojega ćeš ti predvoditi? Pa, sasvim drugačiji nego što je bio do sada. Koliko je daleko možemo, to ćemo vidjeti u predstojećim mjesecima. Kako se ti osjećaš, da li si počašćen, s obzirom da si ti tek treći Jugov vratar koji je kapetan Jugove momčadi? A naravno, velika čast, ali i odgovornost. Toni, hvala lijepa na razgovoru. Molim te, pripazi se dok sada budeš silazio s ovog našeg orlovskog gnjezda. I hvala ti lijepa na razgovoru i uživajmo u finalu. Za koga navijaš? Za Kokote. Kokoti su moji Lapađani. Kokoti su Lapađani Tonija Popadića. Toni, hvala lijepa, a mi nastavljamo, dakle, poštovani gledatelji. Toni, molim te, pripazi se sada kako budeš silazio s ove visine. A mi nastavljamo pratiti revijalnu utakmicu između dubrovačkih ljetnih igara i sastava grada i županije. Igraće se dva puta 5 minuta šporke igre, dubrovačke ljetne igre nisu izašle u svom najjačem sastavu za poznatim i priznatim glumcima, vaterpolistima. Očekivali smo, na primjer, Mara Martinovića, koji je 85. ako se ne varam, sa Dančama osvojio naslov Divlje lige. Mara nema, ali nema ni ostalih glumaca dubrovačke ljetne igre. Vlaho Grbić, Žarko Dragojević, Maro Milković, Romana Popović, Toni Kursar, Marin Klišmanić, Robert Simić i Kristijan Hanzer. To je sastav dubrovačkih ljetnih igara. A na drugoj strani u bijelim kapicama grad i županija. Nažalost, nisu na vrijeme dali zapisničkom stolu imena, pa tek se mogu ja poigrati, poštovani gledatelji, i pokušati prepoznavati pojedina imena. Ramona Popović, ako se ne varam, postigla je... Ramona Popović, točno tako. Za dubrovačke ljetne igre postiš... Rezultat izjednačen 1-1. Na golu nije ni trepnuo vratar grada Marko Potrebica. Inače je branio Divlju ligu, branio je za Sovrnja Doli. Sa brojem 11 Mark Radović. On je već igrao ozbiljan vaterpolo, to moram priznati. Tu sam vidio i Blaža Peza, koji se sigurno bolje snalazi sa nogometnom loptom i na nogometnom igralištu. On je bio nogometaš dubrovačkih klubova. Danas je delegat, što se nogometa tiče, na prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi. Moram priznati ove malo
sada korpulentnije mladiće u bijelim kapicama ne prepoznajem, ali još jednom Romana Popović. Još jednom Romana Popović postiže pogodak 2-1 za Dubrovačke ljetne igre. Inače, ovdje će se igrati 2 puta 5 minuta šporke igre. Dakle, nema zaustavljanja vremena. Blašković, naš Dubrovčanin, riječki Zet iz Komolca, sudi ovu utakmicu. Inače, Blašković je jedan od hrvatskih međunarodnih sudaca koji će suditi ove godine evropske kupove. Isključena Hanzijer. Inače, ovo je samo zagrijavanje za onaj glavni događaj koji slijedi od 17 sati i 50 minuta. Inače, striktno se mora paziti satnica, ovo mora završiti do 17 sati i 30 minuta, kako bi se 20 minuta mogla pripremiti i protokol i igralište za glavnu utakmicu. A Romana Popović nastavlja puniti mrežu Marka Potrebice. 3-1 za Dubrovačke ljetne igre. Novi pogodak Ramone Popović, njezin treći. Mislim da su Dubrovačke ljetne igre odigrale puno pametnije ovu predigru ovoj utakmici. Naime, sastavili su očito svoju momčad od mladih ili mlađih ljudi, djelatnika Dubrovačkih ljetnih igara, a prvenstveno tu su i dvije djevojke, Ramona Popović i Kristijana Hanzer. Završeno je prvo poluvrijeme, 3-1 za Dubrovačke ljetne igre. Grad i županija se nisu proslavili, dobro, nemojte me baš doslovno shvatiti, nisu se proslavili, mislim sada na događanja u plivalištu, a ne na nešto sasvim drugo. U ovoj pauzi, eto, poštovani gledatelji televizije Libertas, upoznaću vas i sa ovosezonskim početkom rada Vaterpolskog kluba Juga Adriatic Osiguranje. Malo prije smo čuli Tonija Popadića, novog kapetana Juga. Došlo je do velikih promjena u sastavu Juga, nema više pozivnice u Ligu prvaka. To je jedna od novosti, ima i puno igračkih novosti. Tu pozivnicu Jug je inače do sada redovito dobivao, točnije plaćao. A od ove godine osiguran je nastup samo onih klubova koji su bili prvaci svojih država. Kako Jug nije bio prvak Hrvatske, izgubio je 3-2 u finalnoj seriji od Splitskog Jadrana, Jug mora ići kroz kvalifikacije. Jedne kvalifikacije održat će se od 8. do 10. rujna u Gružu. Biće to turnir na kojemu će još igrati OSC iz Mađarske, Dinamo iz Rumunjske, jedan francuski klub Touring i samo prvoplasirani klub ide u Ligu prvaka. Mislim da Jug objektivno tu ne bi trebao imati problema, ali problemi nastaju kada se plasira u Ligu prvaka, jer tada Jug ide u skupinu u kojoj su Proreko, trener je Sandro Sukno, Olimpijakos, tu igraju Andro Bušlje i Marko Bijač, te Dinamo od Tbilisi. Jug je u novu sezonu s pripremama krenuo u srijedu 16. ovog mjeseca. Jug je krenuo s pripremama, a krenula je i druga i posljednja četvrtina utakmice Dubrovačke ljetne igre i grad, odnosno županija. Prvi pogodak za grad postiže Anđelko Skvrce, igrač sa brojem 10. Rezultat je ipak 3-2. Loptu je, vidite, prvo prigrabila igračica sa brojem 4, Romana Popović, potom dobacila do Skvrce. Mark Radović, 11. bijela, osvaja loptu. Pezo, bijeli 13. Mark Radović,
da li može doći do izjednačenja. Udarac i lopta je poljubila lijevu vratnicu. A čujete dio atmosfere koji će sigurno biti puno, koja će sigurno biti puno, puno jača i izraženija tijekom finalne utakmice. Ovo je tek zagrijavanje igrača, odnosno navijača Porporele. Inače, Porporela je rekla da je njihov najjači igrač, baš navijačka skupina, i da od nje očekuju veliku, veliku podršku u ovoj finalnoj utakmici. Napad za Bijele Kapice, napad za grad i za županiju. I Blašković bez čekanja pokazuje na četverac. Pokazuje na četverac. Marko Potrebica sa svoga gola, predsjednik gradskog vijeća, i ovdje vodi glavnu riječ. I dobro je uputio tko treba šutirati. Dakle, izjednačen rezultat 3-3. Još točno dvije minute do kraja utakmice, valjda će i jedni i drugi, posebice to mislim na grad i županiju, izdržati ovaj jaki tempo igranja. Potrebica je dobio loptu, gleda kome će je dodati, prvom je Marku Radoviću, njega prepoznajem. Mark Radović šalje loptu na desnu stranu napada grada i županije. Vidite ovaj jarbol ovdje ispred naših kamera, dakle, koji samo dočarava jednu lijepu pravu atmosferu ovdje u Portu. U Portu gdje se pisala povijest Dubrovačkog Juga i Plivačkog i Vaterpolskog kluba, koji su do 1973. godine bili jedinstveni klub. Ovdje se plivalo, ovdje se prašilo, ovdje se igrao vaterpolo do početka 60. godina, kada je Porat i baš ovo plivalište dobilo nasljednika u tada novoizgrađenom Gruškom bazenu. Evo sada prilike za pogodak Bijelih Kapica. Odigran je Indijanac i pogodak. I pogodak, sad ćemo čuti... Nažalost, od sirena nismo čuli službenog spikera ovog susreta. Tko je postigao pogodak? 4-3 vode Bijele Kapice, to je grad i županija, a igra se posljednja minuta. Odlično su krenule dubrovačke ljetne igre, povele s tri pogotka Ramone Popović, ali tada iskustvo, a očito i kilaža, su donijele prevagu u korist grada i županije. Posljednjih 30 sekundi utakmice. Koja je nastavak događanja finalnog dana Divlje lige. 11-2 pobjeda Gruškog Mula protiv Lozice, 2-2 prva četvrtina, 2-0 druga četvrtina, 2-0 treća četvrtina i 5-0 četvrta četvrtina za Gruški Mut, što samo pokazuje kako su se raspali igrači Lozice. Dva jedina pogotka postigli su u prvih pet minuta. 10 sekundi do kraja susreta. Prilika za pogodak. Mislim da neće biti vremena. Kraj, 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 kraj. Rezultat najmanje bitan. Ostaće zapisano. 4-3. Dakle, Dubrovačko-neretvanska županija i grad Dubrovnik bolji od dubrovačkih ljetnih igara rezultatom 4-3. I sada nam slijedi jedna mala pauza do 17 sati i 50 minuta, kada je predstavljanje momčadi koje će igrati za pobjednika na 38. finalu Dubrovačke ljetne lige, a za prvaka će igrati Kokoti i Porporela. Objektivno, ove dvije momčadi su, poštovani gledatelji Libertas televizije, i najviše pokazale u dosadašnjem tijeku susreta. Ponovo do
svojih minuta dolazi naš marketinški program, a mi se malo prije početka predstavljanja vraćamo ovdje u Gruški mur. Od Prevlake pa do Stona ponosno stoje starine Dubrovačke republike. Njih cijeli svijet zna i slavi Dubrovnika povijest da se ne zaboravi. Na Bokarca Pila pogled je pravi i Lovrjenac stari što Šekspira slavi. Utvrde gorde su od kamena tvrda, a Minčeta kula gradska je kruna. Na ulazu s Ploča stoji tvrđava moćna, Revelin je glazbena stena noćna. Sveti nam Ivan brojne muzeje skriva, a porporele noći su legenda živa. Sve stare kule i zidine, slavne Dubrovačke republike, u našim srcima nosimo, a graditeljima mi kapu skidamo. Kroz gradska vrata moraš proć, pa na Stradun uživat možeš doć. Preko mosta uđi, olin iza skaline, pa izađi na Stradun da želja te mine. Skalama od buže, možda još si nešto brži, pa ćeš doć pred Svetog Vlaha što u ruci grad drži. Gradska je luka tu na najljepšoj strani, što od valova južnih brodove brani. Od gradske kafane, što arsenal je stari, pa do kamenih kaša na lazareta strani. Kroz gradska vrata moraš proć, pa na Stradun uživat možeš doć. Ispred Orlanda sponze sve do Kneževa dvora, čiraj crkve i place, traži otvore s mora. Ako želiš još loku i dan će bolje vidjeti, možeš na vrh Srđa se i žičarom popeti. Sve stare kule i zidine, slavne Dubrovačke republike, u našim srcima nosimo, a graditeljima mi kapu skidamo. Sve stare kule i zidine, slavne Dubrovačke republike, u našim srcima nosimo, a graditeljima mi kapu skidamo. Sva ljepota u kamenu na ponos je i čast, ali mi želimo da se ponose i oni što dolaze poslije nas. Sve stare kule i zidine, slavne Dubrovačke republike, u našim srcima nosimo, a graditeljima mi kapu skidamo. Još do Stona trebalo bi poć, a sa brodom ne možeš mu doć. Tu su kašti osilni i velika vrata, solana što vrijedi nam suhoga zlata. Možeš lijepo gledati i zidine uz cestu, što u svijetu po dužini su na drugom mjestu. Stoviš je u srijedi, mala Minčeta mu s desna, uz nju Sokolić je kula, prava stena ljetna. A Cimun od Hodilja ljepotom svojom vlada, dok je Sveti Vlaho zaštitnik i od ovog grada. Još do Stona trebalo bi poć, a za brodom ne možeš mu doć. U Stonu u malome koruna je znana, što od malog mora brani, to je druga strana. Po
pod zvizdu na vrh, u slavi dolaze tek dani, a za popece ko Srđu samo žičara fali. Sestare gule i divine, slavi Dubrovačke republike, u našim zanima nosimo, a graditeljima mi kapu skidamo. Sestare gule i divine, slavi Dubrovačke republike, u našim zanima nosimo, a graditeljima mi kapu skidamo. A graditeljima mi kapu skidamo. A graditeljima mi kapu skidamo. Evo nas ponovo, poštovani gledatelji Libertas televizije, iz Porta. Prekrasna atmosfera, moram kazati, svi oni koji vole vaterpolo, svi koji, oni koji vole tradiciju, svi oni koji vole ovaj grad su ovdje s nama. Jedan od njih je i naš Mario Bonić, proslavljena plava devetka zagrebačkog Dinama, danas skaut Valencije za Cipar i Grčku. Mario, lijep pozdrav, u programu su Libertas televizije i tebe prekrasne uspomene vežu baš za ovdje, za Porat i za Mali Mu. Točno, Davore, predivno, uspomen sam na Malu Mulu od 4 godine proplivom, kad me pokojni otac malo bučno umore. Krasno je da se održava jedna tradicija ovakva u našem gradu. Drago mi je da i Potporela, moja Potporela isto tako u finalu, navijam svim srcem za njih, a za koga ću drugoga? Od ovdje sam krenuo, a da nijesam krenuo nogometnim stopama, bio bi sigurno vaterpolo. Ne znam da bi bio toliko uspješan, ali sam jako dobro igrao, ali sam bio ne toliko fizički jak, ali sam bio jako brz. Pozdrav našim dragim gledateljima i stvarno treba doći ovdje i uživati i nastaviti ovu tradiciju. Drago mi je zbog ove mladosti isto tako koja se ovdje okuplja. Imali smo i što i ostaviti, a neke oni nešto to održavaju. Ti se možeš pohvaliti, Mario, da si imao prilike pratiti ovdje i utakmice Juga u Portu u Staroj Gradskoj Luci. Davore, davno je to bilo. Ja sam mislim da sam imao 6 ili 7 godina, sam pokojnim ocem došao ovdje na utakmicu i sve utakmice sam pratio normalno. Ali u Portu se vođe sve odvijelo. Mislim da to utakmica bila jedna reprezentacija onda Jugoslavije ili sa Mađarskom ili sa Rusijom kad smo ih dobili. To je bilo isto nezaboravno. Sjećam se nekih utakmica kad smo neke suce i umore bacali ovdje. I bilo je i takvih momenata. To je bilo tako u tom momentu i takvim trenucima, ali bilo je predivno. Bilo je predivno jer i Jug je naš i mi smo Jugovi, ono što govorim. Mario, moram te na kraju pitati, naravno, ti danas živiš i radiš u Grčkoj, rekao sam, skauci jedne velike, velike španjolske Valencije. Mario, ali vrlo kratko, s obzirom da ovo ipak vaterpolo, da ovo ipak festa, da ovo govorimo samo lijepim stvarima, malo i tih grubih stvari. Mario, ova događanja sa Bad Blue Boysima u Ateni, to je tebi izuzetno teško palo. Ne samo meni, nego svim normalnim ljudima, navijačima i ljubiteljima nogometa. Mislim da je to nije dobro. Ja neću sad govoriti ni o krivcima, ni ko je kriv, ni ko je nije, ali ovakve stvari trebamo stvarno izbjegavati. Ovo je sport, ovo je ljubav i ovo moramo podržavati. Navijaš u finalu za? Porporelu, normalno, za koga ću dobro navijati. Hvala lijepa, evo bio je ovo Mario Bonić, najavio sam ga kao velikog nogometaša, velika uspješna plava devetka zagrebačkog Dinama. Mario, hvala lijepa, sada ćemo se posvetiti finalu. Evo nas slikom još jednom, poštovani gledatelji Libertas televizije, ovdje u Portu. Upravo vidite kneza Porporele, to je Čile, a pored njega je i adjutant Mateo. Dakle, evo vidite ih sa
barjakom Porporele, koji su naravno došli pratiti svoju momčad, a sada slijedi i himna Porporele, a nakon toga i predstavljanje sudionika finalnog susreta 38. prvenstva Dubrovačkih kupališta u vaterpolu sastava Kokoti i Porporela. Gospođe i gospari, signorine i mladići, dobar vam dan i dobrodošli na finale Divlje lige. Na početku natjecanja bilo je 20 momčadi. Pred vama su dvije najbolje momčadi ovogodišnjeg prvenstva Dubrovačkih kupališta u vaterpolu. Porporela! Skupini B, potom u četvrtfinalu 13-7 protiv Plaže Belvi, a u polufinalu pobjeda 10-4 protiv Lozice. Porporela broj 1, Ivan Ljuban. 2, Pinko Rici. 3, Goran Surla. 4, Leo Bakari. 5, Mavro Farči. Milana Pilić. 7, Milo Leonić. 9, Željko Margaretić. 10, Ivan Boban. 11, Ivo Ucovi. Broj 12, Dino Paralić. 13, Šime Šimunović. 14, Ivar Savinović. I broj 15, Nikola Čižek. Izbornik, Ante Čapić. Pomoćnik, Bruno Bobaković. Evo nas ponovo slikom i tonom e-sporta. Ovdje je atmosfera dubrovačka, atmosfera prave divlje lige, brazilska, kako god hoćete, poštovani gledatelji televizije Libertas, i vjerujem da vam naše kamere dočaravaju što se ovdje događa. Moram kazati, u dugogodišnjoj profesionalnoj karijeri radio sam olimpijske igre, svjetska, europska prvenstva, a ovo mi je jedan od težih ili mogu kazati i dražih prenosa, jer ovdje je sve onako jedinstveno, posebno, onako naše dubrovačko, onako kako to i priliči Divljoj ligi. Sada je prostor oko Malog Mula ovdje ispred Svetog Ivana dupkom pun. Svi su došli pogledati što će se dogoditi u sljedećih 20 minuta u finalnom susretu između Kokota i Porporele. Ne znam baš ko nosi prednost ovdje u navijanju, jer pojavili su se i navijači Kokota. Čuli smo prvo himnu Porporele, potom smo čuli i himnu Kokota. Dođi u Lapa, ako se ne varam, u izvođenju Tratinčice. Uglavnom, prekrasna, prekrasna atmosfera, dimna atmosfera, i nisam siguran da ćemo puno toga mi uspjeti i vidjeti i gledati u tijekom današnje utakmice, jer i jedni i drugi su se oboružali sa pirotehnikom, sa dimnim bombama, bengalkama, ali dobro, to je onako naše, naša divlja liga. Porporela, Ivan Ljuban, Dinko Rici, Gorazd Surla, Leo Bakarić, Mavro Farčić, još je u konkurenciji za najboljeg strijelca turnira, ima 7 golova, trenutno vodi Đivo Buconić sa 12, zatim Miran Bilić, Milo Leoni, Željko Margaretić, jedan od onih naših veterana koji su proslavili dubrovačke veterane diljem svijeta. Nastupili je na olimpijskim igrama veterana 2008. godine u Pertu, u Sidneju također na svjetskom prvenstvu. Trofejni Željko Margaretić, jugoslavenski omladinski reprezentativac. Zatim tu je Ivan Boban, Ivo Ucović, Dino Baralić, Sarajlija,
majka mu je iz Dubrovnika, otac iz Sarajeva, igrao je vaterpolo za Olimpik, Šime Šimunović, Ilar Savinović, Nikola Čižek, Miran Bilić, izbornik Ante Đapić, pomoćnik Nikša Labaš i brojni, brojni navijači Porporele. Na drugoj strani Kokoti, Kokoti iz Lapada, Mladen Miloslavić, najbolji golman prošle godine, Ivo Brajlo, Pavo Čučka, najbolji strijelac prošle godine, Nikša Matušić, Cvjeto Radović, najbolji igrač prošle godine, zatim Ivica Duždević, Jure Čučka, Ivan Srijemci, Maro Gligović, Vicko Kisić, Paulo Čulić, Vlaho Krkić, Bruno Čulić, Toni Penović, Leo Kusturica, voditelj trofejni Ivo Žeravica, svojevremeno golman Fan H2O iz Mlina, pomoćnik Josip Miljak. Rea, Rea, Porporela, ori se na ovoj zapadnoj strani Porta. Kakva će ova utakmica biti? Pratite sve to uz prijenos na televiziji Libertas. Evo, sada se obraća. Knez Porporele Čile se obraća svojim navijačima i vaterpolistima. Glavnom organizatoru, predsjedniku Divlje lige i svim njegovim ajutantima. Dakle, slijedi pozdravni govor. Ekipa Porporele koja je suvereno došla do finala i Anti Đapiću, treneru svih trenera. Pozdrav igračima koji su došli do finala i treneru svih trenera Anti Đapiću. Najveće zahvale, poni vas lijepo. Porporela je u četvrtfinalu prošla plažu Belvi 13-7. Potom je Porporela pobjedila Lozicu u polufinalu 10-4. Ekipi Porporele, da vas čujemo, Rela, Rela! I knez Porporele se uključio kao vođa navijačke skupine. Ali dobro, ovo su za sada i bez sumnje nema, tako će biti do kraja korektni pravi navijači. Neće ovdje biti događanja ekscesa kao što je bilo na nekim nogometnim utakmicama. Viori se bandjera Svetoga Vlaha, viore se bandjere Porporele, crveno-plave bandjere. Još uvijek pozdravni govor. Još uvijek se jedna mala performansa adjutanta Kneza i Kneza Porporele prije početka utakmice, ali ne daju se ni Kokoti. Ne daju se i Kokoti i oni uzvraćaju svojim navijanjem. I mislim da je sada sve spremno za početak utakmice. Finale 2022. godine, Kokoti Fan H2O Mlini 7-4. To je utakmica koja je proslavila Kokote, aktualne prvake Divlje lige, koji sada imaju težak, možda i pretežak zadatak pobijediti ovdje, mogu slobno kazati, na domaćem privalištu sastav Porporele. Nenad Periš, glavni sudac, dolazi do Mara Đapića, trenera Porporele, valjda dava savjete i upozorenje rezervnim igračima Porporele koji se nalaze uz plutaču izvan plivališta. Ovo im je šesto finale Divlje lige, Kokoti branitelji naslova, drugo finale. Šesto finale Porporele, drugo finale Kokota. I rekao sam na početku, zaista dvije najbolje momčadi na početku finalnog susreta. Ivo Žeravica, voditelj Kokota, Ante Đapić, voditelj Porporele. Delegat susreta Nikola Curić, sudac susreta Nenad Periš, 4 puta 20 minuta i utakmica je krenula. Krenulo je veliko finale za 30
osmog pobjednika Divlje lige, svestrani Ivan Boban, Linđovac, ali i sudionik raznih natjecanja gdje treba pokazati spretnost i snagu. Doplivao je do prve lopte. Porporela ima prvi napad. Porporela u svojim tradicionalnim plavo-crvenim kapicama. Udarac Jura Čučke. Lopta je prevarila Ivana Ljubana, ali je ostala na vratnici. Prvi napad za Porporelu. Gromoglasno navijanje sa onog dijela gledališta koja pripada Porporeli. Prekršaj. 10 sekundi do kraja ovog napada. Pokušaj uništa Kokota. Porporela ima napad. Jure Čučka do Bobana. Lopta na desnoj strani. Boban srednji vanjski udarac Porporele, međutim Mladen Miloslavić brani. Mladen Miloslavić, rekao sam prošle godine, najbolji vratar Divlje lige. Prva obrana Mladena Miloslavića. Napad Kokota. Jure Čučka. Ljevak na desnom krilu, Cvjeto Radović. Kontrolor leta. Najbolji igrač prošle godine. Ništa do ovog napada Kokota. Ponovo lopta u posjedu Porporele. Napad kreće po desnoj strani. Ivan Boban. Ivan Boban. Troše se sekunde. Još nema ideje u napadu. Boban neće šutirati, to je sigurno. Cvjeto Radović, srednji vanjski. Ponovo Ivan Boban, desni vanjski. 10 sekundi do kraja napada. Šut Bobana! Šut Bobana i Porporela vodi! Porporela vodi 1-0. Ivan Boban dovodi u vodstvo Porporelu. Naravno, deliri oduševljenja među navijačima Porporele, koji bi sada bili sretni, zadovoljni da je ovo kraj utakmice, da utakmica završi 1-0, da Porporela odnese naslov prvaka. Ali ima se još igrati. Ima se još igrati sigurno 17 minuta. Od 17 minuta, sedmica Jure Čučka. Jure Čučka do Ivice Duždevića. 10 sekundi do kraja napada. Prekršaj. 5 sekundi do kraja napada Kokota. I Cvjeto Radović, ljevak u sastavu Kokota, nije želio šutirati, već je loptu bacio u blizu kornera, blizu auti korner za Plutače, kako bi se njegova momčad uspjela vratiti u obranu. Boban. Desni vanjski. Ide lopta na 2 metra. Periš kaže da je sve bilo u najboljem redu. Napad Kokota. Porporela vodi 1-0. Lopta je na ruci Cvjeta Radovića. Cvjeto Radović baca loptu desno do Jure Čučke. Jura Čučka produžuje desno do igrača sa broje 14. 10. 5 sekundi do kraja napada Kokota. Odlična obrana Porporele. Odlična obrana Porporele. Kokoti nisu uspjeli napraviti napad. Ide sada izmjena. U igri je Bruno Čulić. Igrač sa brojem 12. Upravo ima loptu. Bruno Čulić do Cvjeta Radovića. 10 sekundi do kraja. Dobar udarac Cvjeta Radovića. Lopta je za nekoliko centimetara prohujala pokraj lijeve vratnice. U napadu Kokoti.
koji teško, teško izlaze na kraj sa dobrom, dobrom obranom Porporele, u kojoj im je nekako sada dominantan Ivan Boban. 10 sekundi do kraja. Zasluga je to sigurno i Cvijeta Radovića, koji odlično pokriva poziciju branića i ne dozvoljava Mavru Farčiću da na poziciji centra dobije loptu. Ponovo na desnoj strani desetka Ivan Boban, kojemu se sada ne žuri. Vlaho Krkić sa brojem 11. Sve akcije kreću sa desne strane. Krkić, 10 sekundi. Jure Čučka, šut. 25 sekundi do kraja četvrtine. Međutim, Ivan Ljuban brani. 25 sekundi do kraja prve četvrtine. Porporela i dalje vodi 1-0. Pogodak je postigao Ivan Boban. 15 sekundi do kraja. Ide lopta na 2 metra. Prilika za pogodak i pogodka nema. Pjenilo se sada na poziciji 2 metra. Bijeli 7, Milo Leoni imao je priliku, ali Ivan Boban, Milo Leoni je... Jure Čučka je imao priliku, ali Ivan Boban i Ivan Ljuban su uspjeli nekako spriječiti put lopte u mrežu. Dakle, završena je prva četvrtina. Ništa se nije dogodilo što nismo očekivali, poštovani gledatelji. Dakle, neizvjesno, moram priznati, kvalitetno, nešto malo kvalitetnije od strane Porporele, koja je odigrala odličnu, odličnu obranu. U napadu Boban postiže jedan pogodak. Najuspješnija momčad do sada Divlje lige je Copacabana. Ovo vam govorim u pauzi između prve i druge četvrtine. Copacabana, koja ima 9 medalja, 4 zlata, 4 srebra i jednu brončanu medalju. Slijede Kix 04 sa 6 medalja, od toga su 4 zlatne kolajne. Najviše medalja ima Porporela 13, Danče i Elita po 10. 20 momčadi je do sada osvajalo medalje na Divljoj ligi. Nadam se da uspijevate čuti što vam sve govorim, poštovani slušatelji, jer ovdje je jedna uzavrela navijačka atmosfera. Gledatelji i jedni i drugi su u punoj formi i gromoglasno navijaju za svoje. Porporela vodi 1-0 i možemo samo zamisliti kako će to izgledati, naravno, ako ostane ovaj rezultat u gradu. A kako bi to trebalo izgledati na Lapadskoj šetnici u Lapadu, dole na plaži u Lapadu, ako Kokoti po drugi put osvoje naslov najbolje momčadi Divlje lige. Za sada sve za čistu peticu, od igre, od atmosfere, od organizacije, od ovog vizuelnog pogleda na porat bazen tamo na drugoj strani našeg reporterskog mjesta, Tirena sa brojnim uzvanicima, zaista prekrasno, zaista, zaista prekrasno. Na zidinama mnoštvo, mnoštvo gledatelja. Nerad Periš sada šalje na hlađenje Bijelog 2. Ivo Brajlo. Porporela ima igrača više. Porporela ima igračku prednost i sada je 2-0. Ima igračku prednost, ali sekundu nije čekao. Igrač broj 11, Ivo Ucović. Porporela Kokoti 2-0. Porporela Kokoti 2-0, strijelac Ivo Ucović. Ivo Ucović sa igračem više postiže pogodak. Ivan Boban za 1-0, Ivo Ucović sa igračem više za 2-0. Željko Margaretić sada pokriva poziciju 2 metra Porporele. Uzvratila je Porporela. Uzvratili su Kokoti, ispričavam se. Uzvratili su Kokoti. Dinko Rici. Ne, ne,
igra sa brojem 2, ispričavam se poštovani gledatelji. Iza faula po pravilima Divlje lige, to nije pogodak. Pogodak iz prekršaja, a po pravilima Divlje lige to nije pogodak. Pogodak se ne priznaje, dakle i dalje 2-0, a tu loptu je šutirao Ivo Brajlo, ali pogotka nema. Pogotka nema. Periš, sudac Periš, Nenad Periš, sukladno pravilima Divlje lige, poništio je ovaj pogodak i dalje je rezultat 2-0. Igrač više za Kokote. Željko Margaretić je isključen. Porporela sa igračem manje. 10 sekundi do kraja ovog napada. Šut. Lopta je ostala na bloku, ali se ponovo odbila do bijelih kapica. Ulazi. U trenutku kada je ulazio isključen igrač Porporele, Ivo Brajlo postiže pogodak. Eto, nije mu bilo suđeno u onom prethodnom napadu, ali Ivo Brajlo postiže sada pogodak. Prvi pogodak za Kokote, trenutni rezultat 2-1. 2-1, igra se druga četvrtina finalne utakmice prvenstva Dubrovačkih kupališta u vaterpolu. Kokoti su drugu godinu za redom u finalu. Prošle godine Kokoti su sa 7-4 bili bolji od Fan H2O Mlini. Ovo im je dakle drugo finale. I zanimljivo, gotovo kompletna momčad od prošle godine se sada trenutno nalazi u zapisniku za ovogodišnje finale. Porporela napada, Porporela još ima 10 sekundi do kraja svoga napada. Lopta je daleko na vanjskoj liniji, 5 sekundi. I Porporela nije željela riskirati. Dino Baralić, mladić iz Sarajeva, je loptu proslijedio u kut između korner i aut Plutačea. Napad sada još jedan za Kokote. Ponovo je šutirao Ivo Brajlo, ponovo je bio precizan, ali lopta koja je prošla Ivana Ljubana zaustavila se na vratnici. Ogromna vika, skvika. Tako da, eto, poštovani gledatelji, ni sam sebe ne čujem što govorim. Dakle, zaista treba biti ovdje maksimalno koncentriran, pratiti utakmicu, pratiti događanja, pratiti bilješke i uživati u ovom finalnom izdanju Divlje vaterpolske lige. 2-1 vode igrači Porporele, a evo vidite Iva Žeravicu koji sjedi ovdje na Gruškom molu u crvenoj majici i dava savjete svojim igračima. Vidjeli ste pljesak, dakle ne sumnjam da je to poruka. Idemo dalje, izdržite, dobro igrate, idemo odigrati jednu čvrstu obranu sada u ovom napadu Porporele. Ivo Žeravica je dakle rekao svoje, vidjet ćemo sada što će napraviti njegovi igrači. Igrač više za Porporelu. Malo pogodaka u dosadašnjem tijeku susreta. Dakle, svaki je zlata vrijedan. Udarac Mila Leonija. Odlična obrana Mladena Miloslavića. I sada pogodak. I sada pogodak. Znak za erupciju oduševljenja među navijačima Porporele. Pogodak je postigao igrač sa brojem 11, Ivo Ucović, njegov drugi pogodak, treći pogodak za Porporelu. Ovdje ispod mog reporterskog mjesta, uz desnu aut liniju, palila se jedna baklja navijača Porporele. Još nije u kadru naših kamera, koje odlično pokrivaju i igrališta i igralište i događanja oko igrališta. Isključen igrač s brojem 10, Ivan Boban. Jedna mala dimna zavjesa. Isključen je Ivan Boban.
pošto vi sada to ne vidite, ja ću vam pokušati približiti što se događa kroz ovu maglu. Bio je napad Kokota kojeg je zaustavila obrana Porporele, nije osvojila loptu, lopta se ponovo odbila do bijelih kapica i igrač sa brojem, ako se ne varam, 6, to je Ivica Duždević, postiže pogodak, drugi pogodak za Kokote. Točno tako, Ivica Duždević, Lapađani slave. Minuta i 50 do kraja četvrtine. Ivan Boban na poziciji srednjega vanjskoga ima loptu. Ivo Žeravica nešto protestira kod Periša. Periš mu kaže pođi ti na svoje mjesto, ja sam to vidio. I sada je isključio jednog igrača Kokota. Igrač sa brojem 4, Nikša Matušić, mora ići na hlađenje. A sada Periš kaže povreda 2 metra. Ništa od ovog igrača više za Porporelu. Prilika za izjednačenje. Porporela vodi 3-2. Napad Kokota predvodi Jure Čučka. Nenad Periš traži loptu vani. Pretpostavljam da je to zbog ove dimne zavjese koja sada spriječava i igrače, ali i Periša da vidi što se događa. Što se događa u plivalištu. 18 sekundi napada za Kokote, nešto malo manje od minute vremena do kraja četvrtine. Da, jedna divna bomba je završila u plivalištu, pošto nema baš velikoga vjetra, trebamo malo pričekati dok se ta bomba ispuše, odnosno da ovaj lagani vjetrić odnese dimnu zavjesu iz porta. Mislim da su se sada stekli uvjeti za nastavak susreta. Pogotke za Porporelu postigli su Ivo Usović 2 i Ivan Boban 1 pogodak, a strijelac za Kokote je Ivica Duždević i Ivo Brajlo. Dakle, Porporela vodi sa 3-2. Divlja liga je tradicija, to vam ne moram govoriti, poštovani gledatelji. Međusobni susreti kupača sa dubrovačkih plaža počeli su još 1922. godine. Prvenstvo se neprekidno igra od 1983. godine, pa evo do danas sa svim pravilima, sa svim podacima. I ovo bi trebalo biti 38. odigrano prvenstvo. Naime, dva prvenstva se i nisu odigrala. Prvo se nije igralo u Domovinskom ratu. 92. godine odigrana je samo utakmica plavi-bijeli, a 93. utakmica je prekinuta između Montovjerne i Copacabane kod rezultata 1-1. 95. nije se igralo zbog granatiranja Dubrovnika, a 2020. i 2021. godine nije se igralo zbog korone. O, velika Nema pogotka, iako je lopta završila u mreži, nema pogotka. Igrač koji je dobio prekršaj treba izvesti loptu, a ne šutirati. Naravno, Žeravica i ostali iz Kokota se s time ne mogu nikako složiti, ali pravilo je pravilo, pravilo se treba poštovati i poštuje ga Nenad Periš. I dalje 37 sekundi do kraja četvrtine. 3-2 i dalje vodi Porporela.
Dva pogotka su poništena Kokotima, ali opravdano. Sada dobro isplivavanje vratara Ivana Ljubana Porporela i sada ide kontra 2-1. Kontra 2-1, prilika i pogoda. Ivo Ucović postiže pogodak. Ivo Ucović, njegov treći pogodak. Porporela Kokoti 4-2, a igrat će se još do kraja ove četvrtine. 15 sekundi, erupcija oduševljenja, vidite, bilježe to i naše kamere. Erupcija oduševljenja među navijačima Porporele, 10 sekundi do kraja četvrtine. Ide isključenje. 5 sekundi još do kraja. 5 sekundi do kraja četvrtine. Da li će uslijediti udarac? Sa zvukom sirene, a sirene u stvari nema, već službeni spiker Mario Buconić govori koliko ima do kraja i u trenutku kada je rekao da je isteklo vrijeme, uslijedio je šut, ali kraj poluvremena je bio prije šuta. Dakle, u poluvremenu smo 4-2 vodi Porporela protiv Kokota. 3 pogotka je postigao Ivo Ucović, 1 pogodak Ivan Boban. Na drugoj strani strijelci za Kokote bili su Ivo Brajlo i Jure Čučka. Imamo malu kratku pauzu između druge i treće četvrtine. Slikom i tonom ponovo smo u Portu, pratimo finalnu utakmicu naše divlje lige. Trenutni rezultat nakon 10 minuta igre, nakon dvije četvrtine, je 4-2 za Porporelu. Porporela je prvi put nakon 2018. godine u finalu. Porporela je zadnji put bila prvak 2007. godine. Prošle godine Porporela je bila treća sa jednim porazom i to baš od Kokota u polufinalu. Sada su igrači Porporele na najboljem putu uzvratiti za taj poraz. Ali i Kokoti imaju što kazati u ovom finalu. Jure Čučka
postiže svoj drugi pogodak u finalnoj utakmici i trenutni rezultat je 4-3. Malo pogodaka, puno događanja, puno uzbuđenja i puno navijanja i sa jedne i sa druge strane, ali sumnje nema da prevagu u gledalištu odnose navijači Porporele. Napad Porporele, Miran Bilić sa loptom na ruci, ide lopta na 2 metra, nije stigla do Mavra Farčića, svojevremeno juniora Juga, po mnogima najbolji igrač Porporele, u svakom slučaju najefikasniji. U svakom slučaju najefikasniji. Mauro Farčić je do sada postigao 7 pogodaka. Miran Bilić je isključen, a to je bio znak za Iva Žeravicu i njegovog pomoćnika Josipa Milka da odmah zatraže minutu dogovora kako bi sada udijelili savjet kako doći do četvrtog pogotka. Dođemo li do četvrtog pogotka, utakmica apsolutno postaje super zanimljiva, neizvjesna. Dolazimo do neriješenog rezultata. Ivo Žeravica dosta temperamentno savjetuje svoje igrače, a na drugoj strani vidite lijepo, to vam prenose naše kamere, vijori se onako široko, lijepo, puna vjetra, bandjera Svjetoga Vlaha. Bandjera Svjetoga Vlaha. A čujemo sada i himnu Porporele, onu staru dječju o Porporeli koju je pjevao mali raspjevani Dubrovnik. Kakav zicer je sada, kakav zicer je sada imao sastav Kokota i kakva bravurozna obrana Ivana Ljubana. Lopta je prebačena na drugu vratnicu i Ljuban je gotovo nogometnom paradom pokrio taj dio svoga gola, zaustavio loptu, nema četvrtog pogotka za Kokote. Boban, plava desetka. Deset. Ponovo Boban. Šauba je to bila Mavra Farčića, odlična obrana Mladena Miloslavića. Ovo kada vam ja govorim Boban, plava desetka, ne mislim na Zvonu Bobana, nekadašnju plavu desetku Dinama, već na Ivana Bobana, odličnog mladića Porporele, rekao sam svestranog mladića, sportaša Linđovca, koji sa pozicije desne strane, desnog vanjskog uglavnom, i organizira igru Porporele. Ponovo lopta na desnici Bobana. Ide lopta oko zone Kokota, 10 sekundi do kraja i mislim da neće biti ništa do ovoga napada. A isključen Jure Čučka. Đapić, Ante Đapić dolazi čak do suca Periša. Neće valjda sudac završiti u moru, što je svojevremeno bilo i obilježje divlje lige, ali ne bi nam bilo drago. Šut s igračem više. Porporele šutirao je Milo Leoni sa lijevoga krila. Lopta je pogodila gredu, odbila se do ruku Mladena Miloslavića. Pogotka nema. Pogotka nema. Pogotka nema. A sada s pravom isključen Boban. Bio je to prekršaj, ali nije trebalo biti ovako snažno fundavanje sa dvije ruke. I Boban ide vani. Dobro je to vidio Periš, koji ne oprašta baš ništa i nikome. Igrač više za Kokote, šut i pogodak. Evo, kamera je uhvatila strijelca ovog pogotka, Ivicu Duždevića. Ivica Duždević, njegov drugi pogodak, četvrti pogodak za Kokote. A sada su se bakljama javili i navijači Kokota. To je ovaj dim desno na vašem ekranu. 4-4, 4-4,
4-2, veliku prednost su imali vaterpolisti Porporele, kupači iz Porporele, ali Kokoti malo po malo, mic po mic i evo stigli su do 4-4. U ovom trenutku neizvjesno je gdje će se slaviti, na Porporeli ili na šetnici u Lapadu. Rezultat 4-4 sa divnim bombama. Uzvratili su i navijači Porporele. Ako ne puhne vjetrić sa Srđa, nema ovdje sreće, jer u ovom trenutku ne samo mi i ne samo vi, poštovani gledatelji, već i suci igrači baš ne vide prst pred okom. Strijelci za Porporelu, 3 pogotka Ivo Ucović, 1 pogodak Ivan Boban, a na drugoj strani 3 pogotka je postigao Jure Čučka i 1 pogodak Ivo Brajlo. Aktualni prvaci Divlje lige su Kokoti. Drugi su prošle godine bili igrači Fan H2O, a treći su bili igrači Porporele. Dakle, Kokoti, prošlogodišnji prvaci, i treće plasirana momčad Porporele. Ove godine igraju za naslov prvaka Divlje lige. Vjetar je odnio dim, možemo nastaviti 10 sekundi do kraja ovog napada Porporele. Mavro Farčić ima loptu na ruci, udarac pokraj gola. Lopta je pogodila ovdje jedan gliser, nije završila u mreži. Napad za Kokote, prilika za vodstvo Kokota. Prvo vodstvo Kokota, ali ništa od toga, ništa od toga. Kontra prekršaj na poziciji 2 metra. Ante Đapić radi pritisak na glavnog suca Nenada Periša, ali mislim da to nema potrebe. Nikola Curić, delegat ovog susreta, ureduje, zadržava Antu Đapića. Porporela ima napad. 10 sekundi do kraja napada. Kokoti su u presingu. Lopta je daleko od vratiju Kokota. 5 sekundi do kraja. Udarac onako reda radi. Lopta je dobila... Minuta i 13 do kraja četvrtine. Lopta je veliku žabicu odskočila iznad grede. I napad za bijele kapice. Kokot imaju napad. Kokot imaju napad. A sada Periš svira... kontra prekršaj i mislim da neko ide vani. Mislim... Isključen igrač sa brojem 3, Pavo Čučka. Isključen igrač sa brojem 3, Pavo Čučka iz redova Kokota, i ponovo Porporela ima igrača više. Ponovo Porporela ima priliku doći do vodstva. Trenutni rezultat 4-4. Lopta kruži oko zone Kokota i... Pogodak. Milo Leoni je ubacio i loptu, a imam osjećaj i ruku jednog igrača Kokota u mrežu. Periš se naravno nije oglasio, nije imao ni razloga. Peti pogodak za Porporelu postiže Milo Leoni. 40 sekundi do kraja treće četvrtine. Ispričavam se, poštovani gledatelji, ako se tu dogodi i neka greška, jer zaista je ovdje uzavrela atmosfera. Ponovit ću još jednom, ni sam sebe ne čujem što govorim ovdje u mikrofon, jer glasni su navijači Kokota, ali vjerujte mi, još glasniji navijači, i to neumorni navijači Porporele. Odakle ova samo silna pirotehnika. Kokoti nisu iskoristili svoj napad. 22 sekunde do kraja četvrtine. 20 sekundi do kraja četvrtine. Lopta je u posjedu vratara Porporele Ivana Ljubana, koji je tek sada proslijedio loptu u svoj napad. 13 Šime Šimunović ima loptu. 10 sekundi do kraja. Margareti šutira. Vrlo iskusno. Nije to bio jak udarac, već je to bio precizan udarac iskusnog Margaretića.
pogotka nema. Završena je i treća. Završena je treća četvrtina. Još nas do kraja utakmice dijeli 5 minuta. Porporela vodi 5-4. Porporela vodi 5-4. Ništa ovdje nije riješeno. Ništa ovdje nije riješeno. Poštovani gledatelji, Porporela ima prednost, ali Kokoti također igraju dobar vaterpolo. A sada je Ivo Žeravica, da bi ga se čulo, uskočio u plivalište i sada je u onom središnjem krugu među svojim igračima, dava savjet kako se izvući iz ove situacije. Ivo Žeravica sa Fan H2O osvojio dva naslova Divlje lige, treći naslov je uslijedio kao voditelj Kokota prošle godine. Finale Divlje lige, Porporela Kokoti 5-4. 5-4. Evo, naša kamera vam na najbolji mogući način dočarava kako to izgleda na onoj suprotnoj strani, na malom molu. Vidite tirenu, vidite zapisnički stol, lijevo gore vidite na zidinama i navijače. Evo sada u krupnom planu zapisnički stol koji također ima pune ruke posla. Vidite i glavnog suca ovog susreta Nenada Periša sa loptom u ruci. Evo tu i župana Nikole Dobroslavića i Marka Potrebice, čelnika županije i grada. Lijevo u plavoj majici Mark Radović koji je igrao u revijalnoj utakmici. Krenula je posljednja dionica ove utakmice. Posljednja četvrtina. Prvi napad u četvrtoj četvrtini, imaju bijele kapice Kokoti. Prilika je za izjednačenje. Porporela vodi 5-4. Prava utakmica. Ide lopta na 2 metra. Šrauba, Dinka, Ricija, Iva Brajla, ispričavam se, bijelog 2. Za malo pokraj desne vratnice Porporele. Napad za Porporelu, mogao bi on zlata donijeti. Ide lopta na 2 metra, ali Periš kaže da je igrač Porporele Mavro Farčić bio unutar 2 metra. Oduzeo je loptu, napad za Kokote. Pazi se na pravilnu izmjenu. Što se utakmica bude bližila kraju, atmosfera će biti sve žešća i žešća. I jedni i drugi žele pobjedu i jedni i drugi navijači žele da njihovi uspiju. Šut bijelog 10 Paula Čulića. Ivan Ljuban to hvata sa dvije ruke. I vrijeme sada igra za Porporelu. Periš kaže igrač više za Porporelu. Minuta odmora Porporela. Porporela je zatražila minutu dogovora. Isključen je bijeli 7 Jure Čučka, a izbornik Porporele Ante Đapić drži i dobro drži da je ovo možda jedan od ključnih trenutaka utakmice. Porporela vodi 5-4. Porporela ima igrača više, ima priliku se dogovoriti kako izvesti ovaj napad sa igračem više i eventualno doći do 6-4, a plus 2 u ovakvom finalu na malo vremena i na malo pogodaka zaista zlata vrijedi. Vidjet ćemo tko je uspješniji. Vidjet ćemo tko je uspješniji, da li Porporela ili
Koliko ti ovdje među gledateljima je i Vjeko Kobešak, trener vaterpolskog kluba Jug. Vjerujem da ako pomno prati da bi i on mogao izabrati kojega igrača. Ne možda za startnih sedam, ali za popuniti roster. Za popuniti roster. Pozdrav Vjeku Kobešćaku. A mi nastavljamo dalje sa našim prenosom. Prilika za Porporelu. Šutirao je Mavro Farčić. I još jednom obrana. Još jednom nema pogotka. Dvije, jedna greda, jedna vratnica i jedna obrana Mladena Miloslavića i možda je ovo preokret. Tri prilike za pogodak imala je Porporela. Tri izravna šuta, tri dobra šuta. Dva puta greda i vratnica. Jednom Miloslavić, promjene rezultata nema. A sada na drugoj strani igrač više za Kokote. Milo Leoni nije ni čekao da mu Periš pokaže put za isključene igrače, već je sam pošao, a na drugoj strani Ivan Ljuban brani igrača više. Kakva utakmica, kakva atmosfera, kakva nabrijanost igrača i jedne i druge momčadi. A kako to tek izgleda, a kako to tek izgleda među gledateljima. Mladen Miloslavić prvi dolazi do lopte. Očekivao je prekršaj Miran Bilić. Prekršaja nije dobio, nije ništa svirano. Mladen Miloslavić odnosi loptu i donosi novi napad za Kokote. Ivica Duždević postiže pogodak. Rezultat izjednačen. Minuta i 48 do kraja. Napad ima Porporela. Bližimo se kraju utakmice. Navijači Porporele pokušavaju podići svoje igrače. Evo vidite kako to izgleda. Kako to izgleda među navijačima sada i Kokota. Porporela nije iskoristila svoj napad. Prilika se sada ukazala Kokotima. 5-5 napad Bijeli Kapica za vodstvo. Nema isključenja. Teško je sada isključiti igrača u ovakvoj atmosferi. Kod rezultata 5-5 čak i jednome Perišu. 5 sekundi. Boban gubi loptu nepotrebno. Boban gubi loptu nepotrebno. 50 sekundi do kraja. Porporela imala napad 50 sekundi prije kraja. Ivan Boban nepotrebno radi prekršaj. Periš svira kontra prekršaj i sada napad imaju Kokoti. Posljednje sekunde utakmice. Evo prilike za čisti šut. Udarac, lopta je ostala na kapici Ivana Ucovića. 20 sekundi do kraja utakmice. Do kraja utakmice, rezultat 5-5. Posljednju priliku imat će Porporela, sumnje nema. 15 sekundi do kraja. Željko Margaretić, najiskusniji igrač. Ide lopta na 2 metra. I nevjerojatno. Nevjerojatno
To je provukao Mavro Farčić. Prosto nevjerojatno. Nevjerojatno što je sada Mavro Farčić okružen sa tri igrača Kokota provukao u mrežu 5 sekundi prije kraja susreta. 5 sekundi prije kraja susreta. Pogledajte kako se raduju sada navijači Porporele. Pogledajte slavlje. Pogledajte slavlje navijača Porporele. Imaju i razloga. 6 sekundi prije kraja. Pogodak Mavra Farčića. Nekadašnji junior Juga. Među mojim zabilješkama ovdje stoji najbolji. Dakle, najbolji ili jedan od najboljih igrača Porporele, postigao je zlata vrijedan pogodak 6 sekundi prije kraja. Čujemo od službenog spikera, nemojte bacati baklje, 6 sekundi još treba odigrati, 6 sekundi treba odigrati. Lopta kreće sa centra, Periš traži loptu vani, traži loptu vani. Porporela grli svakoga igrača Kokota u svojoj obrani. I kako će sada biti odigrati ovih 5 sekundi. Krenula je utakmica. I odlučili su se igrači Kokota da šutira. Mladen Miloslavić, vratar, prebacio je gotovo metar gredu Porporele Ivana Ljubana. I poštovani gledatelji televizije Libertas, dobili smo pobjednika Divlje lige. Dobili smo pobjednika Divlje lige, to je sastav Porporele koji je u finalu sa 6-5 bio bolji od Kokota. Odlučujući pogodak 6 sekundi prije kraja postigao je Mavro Farčić. Pogotke za Porporelu postigli su Ivo Ucović 3 i po jedan pogodak, Ivan Boban, Milo Leoni i Mavro Farčić. Pogotke za Kokote postigli su Ivo Brajlo, Jure Čučka, 3 pogotka i Ivica Duždević, 1 pogodak. Dakle, poštovani slušatelji, zaključujemo ovaj dio prenosa Divlje lige ovdje iz Porta, jer sada se selimo na skaline Svetoga Vlaha, gdje će se u svečanosti dodijeliti nagrade za najbolje pojedince i za najbolje momčadi. Ovo je vrijedilo vidjeti, ovo je vrijedilo prenositi i još jednom zahvala mladoj ekipi Libertas televizije što je na jedan krasan način dočarala sve ove lijepe trenutke ovdje u Portu. Za sada toliko, čujemo se za jedno 30 minuta sa skalina Svetog Vlaha ispred Orlanda sa svečanosti proglašenja najboljih momčadi i najboljih pojedinaca naše i vaše neponovljive jedinstvene Divlje lige. Došli smo do kraja 40. Divlje lige. Nema stola. I kao što već znate... Zašto? Našalim se, ima. A stani se u tebe. Jes. Dobre. Da se pored... Očer, šta ću? Prvo ćemo zazvat dva cijenjena gosta.
gospodina Jeka Komerščaka. Još jednom lijep pozdrav poštovani gledatelji televizije Libertas. Evo nas, evo nas ponovo ispred Skalina Svetoga Vlaha. Ne prenosimo festu Svetoga Vlaha, već proglašenje najboljih pojedinaca i najboljih momčadi na prvenstvu divlje lige. Slijedi nam predstavljanje najboljih momčadi. Treće mjesto osvojio je sastav Gruškog Mula. I ovdje sve fercera decibelima, ovdje izgleda što se jače čuje, što se glasnije čuje da je to bolje, pa i nije to baš uvijek tako, poštovani gledatelji, ali dobro, ovo su takve jedinstvene prilike i eto, opraštamo svima onima koji to malo glasnije sve ovo opuštaju. Slijedi dakle sada dodjela medalja za Gruški Mul pojedinačno, koji su osvojili treće mjesto na prvenstvu Dubrovačkih kupališta u vaterpolu. Pobjedili su sa 11-2 Lozicu, malo neočekivano uvjerljiv rezultat. Jedne je krenulo, druge nije krenulo. Prva četvrtina bila je 2-2, druga četvrtina 2-0 za Gruški Mul, treća četvrtina također 2-0 za Gružane i u petoj uvjerljivih 5-0 za momčad koja je osvojila treće mjesto na prvenstvu Dubrovačkih kupališta u vaterpolu. Sada naše kamere hvataju sastav koji je osvojio brončanu medalju. Tu je naravno, kao i do sada, i previše pirotehnike. Nadam se da se Sveti Vlaho neće naljutiti na ove mladiće koji slave treće mjesto na prvenstvu divlje lige. Ali u svemu treba imati mjeru, ne bi trebalo pretjerati i u slavlju. Ali kažem, mladost i ne sumnjamo da će se u Gružu večeras dodatno slaviti ovaj veliki i lijepi rezultat. Majstor ceremonijala ovdje, Čolo, predat će pokal za treće mjesto kapetanu. Jedan iz brojne obitelji vaterpolske, Zonić dobija iz ruke kapetana Juga Tonija Popadića i Vijeka Kobešćaka pobjednički pokal i evo vidite kako to izgleda. Kako to izgleda kada osvojiš treće mjesto na prvenstvu Dubrovačkih kupališta u vaterpolu. Slavlje traje i mislim da će trajati, teško će sada ove mladiće razdragane, vesele, prpošne biti pomaknuti sa Skalina Svetog Vlaha. Doživjeli su svojih 5 minuta. U susretu za treće mjesto bili su bolji od Lozice rezultatom 11-2. Svećan trenutak, mada sam i prošle godine vidio sa drugom medaljom. Treće mjesto za Gruški Mul osvojio su Toni Jarak. Sremena medalja.
Tomi Vlašić, Ivan Knežević, Tomi Duždević, Pavo Zonić, Ivan Puh, Petar Alamat, Orsat Lale, Robert Palunčić, Ivan Đerek, Pero Sjekavica, Đinu Radić, Tomo Sjekavica i Marino Fatović. Voditelj Loren Fatović. A sada Čolo poziva i Kokote, drugoplasiranu momčad prvenstva Dubrovačkih kupališta u vaterpolu, da dođu na skaline Svetoga Vlaha i prime medalje. Za Kokote su igrali Mladen Miloslavić, Ivo Brajilo, Pavo Čučka, Nikša Matušić, Cvjeto Radović, Ivica Duždević, Jure Čučka, Ivan Srijemsi, Maro Grigović, Vicko Kisić, Paolo Čulić, Vlaho Krkić, Bruno Čulić, Toni Penović i Leo Kusturica. Voditelj Ivo Žeravica, pomoćnik Josip Miljak. I na skalinima Svetog Vlaha je sada drugoplasirana momčad Kokota. Predsjednik gradskog vijeća Marko Potrebica i župan Dubrovačko-neretvanske Nikola Dobroslavić udijelili su medalje. Moramo kapetana ekipe, ako se dobro zapamte, Jure Čučka, ili? Pao, dobro, ajde, neće me biti. Evo, sad ovaj lijepi pekar koga bi pisao. Pavo Čučka, kapetan Kokota, primit će sada veliki pokal za drugo mjesto. Nikola Dobroslavić uz pomoć Marka Potrebice dodjeljuje veliki pehar Kokotima za drugo mjesto. Kokoti uz pljesak brojnih gledatelja napuštaju skaline Svetoga Vlaha. A uskoro će na skaline najbolji pojedinci. Kapetani četiri završne momčadi biraju najboljeg igrača i vratara, strijelca ne biraju. Za najboljeg igrača pokal će dodijeliti, ako se ne varam, Vjeko Kobešak. Ne, ipak je najbolji strijelac. Ajde. Živo Bucović, Rožica. Najbolji strijelac je Živo Bucović. Živo. Ovo je bio glas Lozice za svog kapetana. Živo Bucović postigao je... Živo Bucović se sada skida i oblači majicu za najboljeg strijelca. Živo Bucović. Evo, dozvolite mi trenutak neprofesionalnosti, moj sin.
dobio čestitke i nagrade za najboljeg strijelca. Postigao je 12 pogodaka. A sada idemo dati nagradu najboljem vrataru koji će dodijeliti normalno vrata Toni Popadić, a to je Vladan Miloslavić Kokoti. Najbolji vratar Mladen Miloslavić Kokoti. Nagradu će mu dodijeliti. Nagradu će mu predati Toni Popadić, vratar Jug Adriatic osiguranja. Dakle, dva najbolja pojedinca za sada, Mladen Miloslavić vratar i najbolji strijelac Đivo Buconić. Čekamo sada još proglašenje najboljeg igrača. Slijedi najbolji trenutak, najbolji igrač 40. divlje lige, Mavro Pavčić od Penala. Najbolji igrač divlje lige je Mavro Pavčić od Penala. Majicu u ovom slučaju predaje mu, točnije oblači mu je Vjeko Kobešak, trener Jug Adriatic osiguranja, pomoćni trener francuske vaterpolske reprezentacije. Fotografija za uspomenu. Ovo je najbolja. Još jednom jedan veliki aplauz za najboljega strica lige, Đivo Buconić, Lozica, 12 pogodaka. Najbolji vratar lige, Mladen Miloslavić Kokoti. I najbolji igrač, Mavro Pavčić Porporela. Evo, čuli smo, dakle, najbolja tri pojedinca, Mavro Pavčić Porporela, Mladen Miloslavić Kokoti i Đivo Buconić, Lozica. A sada nam slijedi proglašenje najbolje momčadi divlje lige. To je Porporela koja ima poseban nastup i prije finala, i tijekom finala, i po završetku finala. Evo, slikom ne možemo popratiti, ali tonom ćemo popratiti, poštovani gledatelji Libertas televizije. Pored mene je Živo Buconić, Živo 12 pogodaka. Drago mi je zbog ovoga priznanja u svakom slučaju i što sam svojim pogodcima doprinio uspjehu, povijesnu uspjehu moje momčadi Lozice. Ostaje mali žal što nismo napravili korak naprijed i osvojili medalju, ali Bože moj, to je sport. Nadamo se do godine da će biti bolje i da ćemo u Portu dignuti medalju. Bravo, hvala lijepa. Hvala lijepa, bio je ovo Đivo Buconić. A sada izlaze na skaline Svetoga Vlaha igrači Porporele. Pored mene je i Mladen Miloslavić, proglašen je za najboljega vratara, član Kokota. Mladene, najbolji si, kako je bilo? Jesi li očekivao ovaj trofej osobni i što kažeš o samome finalu? Pa ovaj osobni trofej, da vam iskreno budem, nisam ni očekivao jer nikad ne gledam osobne trofeje, uvijek su bitni timski koji nažalost nismo ostvarili, ostali smo drugi, ušli smo u finale katastrofalno.
Mislili smo već da smo pobjedili prije utakmice. Oni su psihološki bili bolji, igrački ne mogu reći isto, ali pobjedili su, svaka im čast. I samo za kraj volio bih reći čestitke Tonči Vlašiću i Nenadu Perišu, napokon su uspjeli što su htjeli da Porporela osvoji divlju ligu. Dobro, Mladen Milosavić, sasvim razumljivo, Mladen je ipak izgubio si finale, ima tu malo strasti. Tako je, bili su, u terenu su bili bolji, mi smo izgubili sami od sebe. Oni su pokazali što su trebali pokazati, psihološku spremu, pripremili su se za nas i tako je bilo. Nažalost, izgubili smo. Hvala ti lijepa, bio je ovo Mladen Milosavić, najbolji vratar prvenstva Dubrovačkih kupališta u vaterpolu. A evo slike koja će se pamtiti što se tiče Porporele. Prvaci su divlje lige Ivan Ljuban, Dinko Rici, Gora Surla, Leo Bakarić, Mavro Farčić, Miran Bilić, Milo Leoni, Željko Margaretić, Ivan Boban, Ivo Ucović, Dino Baralić, Šime Šimunović, Ilar Savinović, Nikola Čižek i Miran... Ne, spomenuo sam ga, Miran Bilić, izbornik Ante Papić, pomoćnik Nikša Labaš. Ostaćemo još nekoliko trenutaka ovdje tonom i slikom na Stradonu. Pokušat ću doći do Ante Đapića, voditelja izbornika pobjedničkog sastava Porporele. Ostanite dalje uz Libertas televiziju. Pogledajte ovo slavlje. Ovo može samo divlja liga. Vaterpolski Dubrovnik. Ponovo, poštovani gledatelji televizije Libertas, nemamo sliku, ali imamo ton. Gledajte ovo kako ova mladost Porporele uživa u ovom prvom mjestu. Ovdje je pored mene jedan tek nešto ostali porporeraš, Edi Jertec. Edi, dio si ovoga slavlja, vidim da si uživao, kao si i ti igrao, kao da si i ti osvojio medalju. Dragi, mi smo svi igrali, jer ovakav momčad zaslužuje takvu ekipu za navijanje, jer to je Porporela, to je grad i to smo mi. Idemo Porporela! Atmosfera, Edi? Ma uzavrela. Ovo nema niko na svijetu, nema tih navijača, nema tog kluba
A nema nikoga do Porporele, kakve navijače ima, kakvu ekipu. Pratit ćemo te sve do neba. Hvala lijepa, bio je ovo naš Edi Ertes. Edi, hvala lijepa. A u međuvremenu je slavlje nastavljeno. I podijeljen je pobjednički pokal, gradonačelnik Mato Franković i župan Nikola Dobroslavić udijelili su, čestitali su najboljima u prvenstvu Dubrovačkih kupališta u vaterpolu, vaterpolistima Porporele. Eto toliko, poštovani gledatelji televizije Libertas, trudili smo vam se u gotovo 4 sata prenijeti sve ono lijepo, zanimljivo što se događalo ovdje u gradu, na Stradunu, na Porporeli, i vjerujem da smo u tome uspjeli. Hvala vam lijepa i ostanite dalje uz program televizije Libertas. Još jednom lijep pozdrav sa Straduna od Davora Buconića. Spari, Dubrovačka vaterpolska divlja liga. Lakše nam je palit, nego gol pogodit. Niko ne zna što će se skonit.